Priču o dinastiji Karađorđević možemo pričati u bilo kom mestu u Srbiji i verujem da nećemo pogrešiti. Ali najbolje mesto da počnemo priču danas jeste Orašac. Nedaleko odavde 1804. godine 15. februara podignut je prvi srpski ustanak, a za vođu je izabran Đorđe Petrović. Kasnije će mu Turci nadenuti nadimak Kara Đorđe, što je značilo Crni Đorđe, a njegovi naslednici će upravo taj nadimak uzeti za svoje prezime, Karađorđević. Za našu današnju priču o atentatu nad kraljem Aleksandrom u Marseju također i nažalost je jako bitan Karađorđe, jer je on prvi iz dinastije Karađorđevića koga su ubili upravo u atentatu, a kralj Aleksandar I Karađorđević posljednji iz dinastije Karađorđević koga su također ubili u atentatu. Aleksandar Karađorđević svoje detinjstvo, da kažem, započinje na Cetinju, gde je njegov otac, tada prognani knez Srbije Petar, živeo nakon svadbe sa crnogorskom princezom Ljubicom Zorkom Petrović. Na Cetinju Aleksandar živi do svoje negde 6. godine, zatim odlazi u Ženevu, u Rusiju, nakon 1903. dolazi u Beograd, pa ponovo na školovanje u Rusiju. Njegovo detinjstvo, moramo reći, ne samo da nije bilo dostojno jednog princa, jednog kraljevića, već je bilo poprilično nesretno. Sa godinu i po dana on ostaje bez majke i ostaje siroče. Otac mu je bio vrlo prek, pa možemo reći da se dodatno povukao u sebe nakon smrti njegove supruge i živeo je pored brata koji je, možemo reći, slobodno bio još suroviji od njegovog oca i koji ga je u tim nekim danima detinjstva poprilično kinjio. Nakon smrti knjeginje Zorke, kralj Petar sa decom odlazi u Ženevu. Švajcarci koji su znali kralja Aleksandra kao dete kažu da je mladi Karađorđević bio dobar đak i prijatan drugar u igri. Kralj Petar I je želeo da njegov sin oseti i ruski uticaj. Jedan deo svog školovanja Aleksandar Karađorđević provešće u Rusiji. Naime, on će u Rusiji završiti srednju pravnu školu i školovat će se neke 2 godine na Vojnoj akademiji. Nažalost, zbog bolesti u nekoj toj drugoj, ajde da kažemo i trećoj godini Vojne akademije, on će morati da se vrati za Beograd, zatim odlazi na lečenje u Italiju, vraća se ponovo u Beograd, tu je nešto polagao od predmeta i na kraju je tu školu završio u Beogradu. Interesantno je, sada spomenuh njegovo to prvo lečenje. Aleksandar od svog detinjstva, od 10. godine, on je prvi put ozbiljno bolestan i tada je već prvi put bio negde na ivici života i smrti. Tada pokušavaju, to pričamo o Ženevi, tada pokušavaju nekim pionirskim injekcijama, tada prvi put njemu gotovo i daju injekciju i on će tada ozdraviti. Uglavnom su uvijek to bili problemi vezani za neki digestivni trakt, vezan za želudac, za organe, za življenje. Priča koja je bitna i koja je mogla kralja Aleksandra učiniti carskim zetom jeste vezana za jednu od članica porodice Nikolajević, Tatjanu Nikolajević, koja je bila u bliskom srodstvu sa porodicom Romanovi. O tom imamo niz svedočanstava. Po meni je najlepše svedočanstvo koje je ostalo u zapisima Pantre Draškića gde razgovaraju Đorđe, Aleksandar i kralj Petar. Već je počeo rat i Aleksandar priča Đorđu kako je bio svestan da je i ona zaljubljena u njega i da mu je poklonila neki nakit, kako se tada i pokazivala naklonost u tim visokim carskim krugovima i da su ostali jednom prilikom sami i da on tako, eto, razmišljao se šta da radi. Prekine ga Đorđe, plahovit kakav je bio, kaže, dobro, jesi ti nju tad poljubio, šta si radio? Aleksandar kaže ne. A onda se uključuje kralj Petar koji je sedeo u drugom ćošku prostorije, dobacivši mu konju jedan. Mnogi analitičari se slažu da je Aleksandar tokom svog boravka u Rusiji naučio da o svojoj zemlji sudi objektivno, da shvati značaj Balkana u međunarodnoj politici i mesto koje Srbija ima u balkanskom regionu. Najveći preokret u životu kralja Aleksandra, pa možemo reći uopšte i porodice Karađorđević, pa čak i Srbije, dogodio se u martu 1909. godine kada je tadašnji prestolonaslednik Đorđe bio prisiljen da abdicira sa mesta prestolonaslednika i da to prepusti svom mlađem bratu Aleksandru. Ovaj događaj i dan danas je, možemo reći, pod nekim znakom pitanja i predmet najrazličitijih rasprava kako u okvirima istoričara, tako i svim onima koji se zanimaju za istoriju. Zvanična istorija kaže, onako kako je i to zapisao negde princ Đorđe, da je on nekim nesretnim slučajem zbog pisma koje je njegov sobar Stevan Kolaković nije odneo na određenu adresu. Kada se vratio, pitao ga da li je odneo pismo, on je rekao da nije. On se toliko razljutio, pokušao je da ga udari rukom, međutim kako je skidao šinjel, ruke su mu bile sputane, on ga je šutnuo nogom, čovjek je pao niz stepenice, imao je problema sa nekom kilom koja mu je pukla, nisu mogli da izvedu taj neki operacioni zahvat i Kolaković je preminuo. Zbog toga je princ Đorđe, kažem vam, podneo ostavku na mesto prestolonaslednika. Međutim, tokom istorije su se pojavljivali još neki razlozi koji deluju čak i dosta uverljivije od samog ovog događaja. Iako on jeste bio strašan, posebno danas za nas on deluje realno, ali moramo uzeti u obzir da pričamo o jednoj istoriji, pričamo o vremenu sada već više od 100 godina kada su takve stvari mogle biti skrajnute, mogle biti rešene pozitivno po princa Đorđa. Posebno što smo imali to jedno pismo koje je Kolaković napisao u bolnici da je rekao da je on sam pao niz stepenice. Kasnije je Meštrović u svojim spisima koji su objavljeni u knjizi Sećanje na političke ljude i događaje ispričao jednu priču da mu je lično Đorđe kod njega u stanu kada je došao zajedno sa profesorom Mikom Alasom ispričao da je razlog za taj bio daleko dublji, a to je sukob nakon aneksije Bosne i Hercegovine koju je on imao sa austrougarskim poslanikom na jednom slavlju u ruskoj ambasadi gde se obeležavao rođendan ruskog cara Nikolaja II. Romanova. Đorđe u jednom trenutku je pod naletom svog besa, svoje srdžbe, počeo da viče kako je ruski car lažljivac, kako ga je slagao. Njemu lično je obećao ako dođe do aneksije Bosne i Hercegovine da će Rusija odreagovati, da neće ostati nema, da će zaštititi Srbiju. Međutim, kada do toga nije došlo, kažem, on je to ispoljio na neki njegov način. A onda u jednom trenutku se počeo okretati oko sebe i tražio je austrougarskog poslanika. Želeo da se s njim fizički obračuna, možda i da ga likvidira. Taj jedan ispad, zatim ispad kada je pretio članovima Crne ruke da će im kada dođe na vlast redom lomiti vratove. Stvarao je svuda oko sebe i neprijatelje i opoziciju. Negde na početku su govorili da je to taj karakter Karađorđevića, preki karakter Karađorđa, a onda su vidjeli da je to otišlo dalje od onoga kako bi trebao da se ponaša jedan princ i da kod njega diplomatija ne postoji. Ja često kažem da je Đorđe bio samo oficir ili da se bavio nekim drugim zanimanjem. Vjerovatno nikakvih problema sa njim ne bi bilo, ali kao jedan princ koji je posebno kasnije pravio problema do tek obne njegove 25. godine kada je prvo bio na Belju, na ispitivanju, zatim je bio u sanatorijumu u Toponici gotovo 16 godina. Sve te njegove stvari koje je činio su vodile ka tome, a ja sam imao priliku da pre izvesnog vremena držim u rukama njegove originalne zapise koje je on napisao 1923. godine, koji su štampani 25. u 3000 primjeraka. Danas postoji samo jedan primjerak u Narodnoj biblioteci. Vlast je kasnije to sistemski uništavala. Oni se razlikuju od memoara Istina o mom životu, koji su kasnije napisane 50. godina. Posebno taj jedan pasus u kome Đorđe preti da će likvidirati i Nikolu Pašića i stavlja tamo napomenu bez obzira na njegove godine i da će likvidirati kralja Aleksandra. To je kap jedna koja je prelila čaša, bilo ih je zaista mnogo. I možemo reći da je princ Đorđe od početka, od svoje rane mladosti, ispoljavao tu neku njegovu grubu silu i surovost, ali nakon Mačkevog kamena, ranjavanja tokom Prvog svjetskog rata, on postaje još gori, postaje još neki drugi Đorđe i da ono što, kako se danas govori, i olako stavlja na dušu kralju Aleksandru, on svog brata stavio u poslao ludnicu, stvar je daleko složenija, daleko kompleksnija i iz zapisa, predstavki kraljevske vlade upućeni kralju Aleksandru, mi možemo vidjeti da je u stvari kralj Aleksandar zaista držao više nego što bi to bilo ko drugi uspeo da ga drži na slobodi. Budući prestolonaslednik, princ Aleksandar, se kao komandan prve armije pripremao za konačni obračun sa Turskom. Grčka, Bugarska, Srbija i Crna Gora su 1912. godine objavile rat Turskoj. Aleksandar je možda imao 24 godine. Bio je to tada mlad čovjek, dinamičan i vitak. Nosio je naočare za vid, a njegov živ pogled, odlučan hod, inteligentno, otvoreno i nasmijano lice su osvajali simpatije. Tih 6 godina sa kratkim prekidima mirnodopskog života on će proživjeti na bojnom polju. Tu se formirala njegova ličnost. On je pre svega bio i zauvek ostao vojnik. Jedna od bitnih karakteristika vladavine kralja Aleksandra je jedan značajan oslon svoje političke vlasti prema vojsci. Princ Aleksandar je u Balkanskim ratovima komandovao prvom armijom, dok je u Prvom svjetskom ratu obavljao dužnost vrhovnog komandanta, jer je kralj Petar već bio star i bolestan. Regent Aleksandar i kralj Petar delili su sudbinu svog naroda. Povlačili su se zajedno sa vojskom po albanskim vrletima, uvek na prvim linijama i sa svojom vojskom. Pobjeda saveznika je omogućila da se ostvari ujedinjenje svih Jugoslovena u jednu državu. To je odlučeno još 1916. godine Krfskom deklaracijom, kada je Srbiji priznato pravo da prisajedini austrougarske teritorije nastanjene Jugoslovenima. Konačno, 1. decembra 1918. godine proglašena je Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca, sa princom regentom Aleksandrom I. Karađorđevićem na čelu države. Do tog 1. decembra 1918. godine princ regent Aleksandar je vodio ratove na bojištu, a od tada će sve do svoje smrti voditi ništa manje okrutne i velike političke ratove. Kralj Aleksandar je verovao u svoju misiju. Verovao je da će Jugoslavija postati nešto otprilike kao što su Sjedinjene Američke Države, gdje će narodi koji su kroz istoriju hiljadama godina bili potlačeni, koji nikad nisu imali svoju državu ili koji su 1000 godina je sanjali da je obnove, naći neku svoju sreću i zajednički se odupreti naporima da ih potlače, da ih asimiluju. Posle smrti svog oca kralja Petra I, 1921. godine, proglašen je za viteškog kralja, ujedinitelja Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Kralj Aleksandar se nikada nije krunisao na tradicionalni način, to jest nikada se nije miropomazao za kralja. Kada se uzme u obzir da je to prethodno učinio njegov otac, kralj Petar I, onda je stvar još čudnija. Neki izvori pak navode da je kralj Aleksandar imao ambiciju da postane car i da se onda kruniše po tradicionalnim običajima. 1912. godine Vladislav Petković Dis, inače, zapisuje: mi hoćemo cara, mi tražimo cara. A 1929. godine na Vaskrs Dvor dobija jedno pismo veoma uvaženog naučnog radnika koji obrazlaže potrebu za carinu. Istorijsku, državničku i političku potrebu. Istorijsku, ako se prisjetimo, a tako i obrazloženje, piše 1345. je zaživela Pećka patrijaršija. Uz taj tron crkvenih velikodostojnika, car Dušan je činio sve da što pre dobije krunu. Oslobađanjem Kosova od Turaka 1920. godine već se nameće javno pitanje, pa i potreba za povratkom krune Nemanjića, koje dugo nije bilo u svetlosti države. I onda u tom pismu, uz šira druga obrazloženja, se navodi da bi Jugoslavija u takvim okolnostima u međunarodnoj zajednici sa carskom krunom mnogo ojačala, da bi unutar njene teritorije sami odnosi bili također tvrđi, jači, tolerantniji. Interesantno je da sa dvora nije stigao nikakav odgovor na to obrazloženje. U zapisima Aleksandrovim, u kraljevskim zapisima, u spisima koji postoje, nema nigde ni jednom rečju navedeno pitanje postavljenja Aleksandra za cara. Ono što su mnogi tumačili tada da je Aleksandar možda želeo da ima jednu državu veliku kao što je imao car Dušan Silni, bilo je jedno samo njihovo uverenje i pogrešno shvatanje. Jer Aleksandar je već vladao teritorijom, odnosno predstavljao jednu teritoriju koja je bila veća od teritorije kojim je vladao car Dušan Silni. Danas imamo jednu priču plasiranu u javnosti. To je stvar koja je isto došla nakon Drugog svjetskog rata i uglavnom te fabrikovanih laži od strane komunističke partije vezano za kralja Aleksandra. Jedna od njih je upravo to da on nikad nije postao kralj i da je do kraja ostao regent, pošto se nije miropomazao. Kralj Aleksandar je 21. novembra 1921. godine položio zakletvu u Skupštini Kraljevine SHS kada se vratio opet sa jednog lečenja zbog kog nije prisutan bio ni na sahrani svog oca. Imao je komplikovanu opet priču vezano za želudac. To je ono koja nas prati do tog atentata u Marseju i biopsije, da su rekli da je imao čak tumor želuca. Što se tiče ovo konkretno lečenja i boravka u Višiju u Francuskoj, imao je problem sa hernijom. To se komplikovalo toliko da nisu znali da li će se ili neće uopšte vratiti u državu. Čekalo se od avgusta do novembra da kralj Aleksandar ozdravi, da dođe, kao što sam rekao, i položi tu zakletvu. Sad, kako bi on to, ajde, najplastičnije pojasnio, to mi isto kao kod venčanja. Imate venčanje u opštini i imate venčanje u crkvi. Tako vam je i kod krunisanja. On je položio svoju zakletvu, kao što je uostalom i kralj Petar to uradio prvo u Skupštini, a zatim se miropomazao u Žičevu. Kralj Aleksandar se nije miropomazao, već je samo podneo zakletvu Narodnoj skupštini. Tu do skoro smo imali, pa i lično sam bio uveren, samo jednu teoriju zašto je to tako, a to je ona da je želeo da se kruniše za cara. Međutim, malo dubljom analizom uopšte cele dinastije Karađorđevih, gde se samo i kralj Petar miropomazao, mi možete da vidite želju kralja Petra nakon 45 godina izgnanstva kada se vratio u svoju državu, želju da se na neki način još približe svom narodu i da se veže sa svojim narodom. Otud to miropomazanje. Mi imamo svedočanstva i predsjednika vlade u vladavini kralja Petra, koji mu kaže da je miropomazanje apsolutno bespotrebno, da će koštati mnogo, što je još možda bitnije od te materijalne strane, jeste da će se izgubiti vreme koje je tada bilo potrebno. Ali kralj Petar insistira na tome, insistira upravo zbog vezivanja Karađorđevića sa narodom, jer Karađorđevići nisu imali naslednu titulu. Negde kao dete Aleksandar je to sve pratio, gledao. Znao je da Vakumović i Ristić mu čak nisu bili nakrunisanju upravo zbog tog neslaganja i verujem sada da je upravo to razlog zbog čega se kralj Aleksandar nije miropomazao. Karađorđević nikad bolje nisu stajali, nikad više nisu bili vezani za svoj narod, niti bliže, nego u tom trenutku i mislim da je on smatrao da je to bespotrebno, da će se gubiti i vreme i financije. Uvek kada se dese neki veliki prelomni momenti vezani za sudbinu jednog naroda, oni postaju godinama i decenijama predmet najrazličitijih rasprava i analiza. Odlazak kralja Aleksandra sa političke i istorijske scene je uticao negativno po Kraljevinu Jugoslaviju, dakle njen spoljnopolitički položaj je bio daleko teži. Uvod u krvave događaje koji će unesrećiti sve evropske narode i koji će dovesti do pogroma srpskog naroda. Šta je najveći problem u obezbeđenju kralja Aleksandra prilikom njegovog prekratkog boravka u Marseju? Atentat koji se dogodio 9. oktobra 1934. godine u Marselju, kada je ubijen kralj Jugoslavije Aleksandar Karađorđević, je zapravo bio splet nekakvih velikih geopolitičkih igara. Otkriću tajnu zašto je ubijen kralj Aleksandar. Ona je jednostavna. Počeo je da misli svojom glavom i da sprovodi politiku koja ide u korist srpske države i srpskog naroda. Princ Aleksandar rođen je 16. decembra 1888. godine na Cetinju. Kralj Aleksandar I oženio se 1922. godine princezom Marijom Hohenzoller, kćerkom rumunskog kralja Ferdinanda I i kraljice Marije, princeze od Velike Britanije i Irske. Kralj Aleksandar i kraljica Marija imali su 3 sina, Petra, Tomislava i Andreja. Deca kralja Aleksandra dobila su imena po tradicionalnim imenima iz svake republike koje su činile kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca. Moj otac, princ Tomislav, često mi je govorio o ubistvu na mog dedu kralja Aleksandra u Marseju. On je bio srednji sin kralja Aleksandra i po svemu što znam njegov ljubimac. Pored mog oca, kralja Aleksandra, je imao još 2 sina, Petra i Andreja. On je svojim sinovima dao imena Andreja po Slovencima, Tomislav po Hrvatima i Petar za Srbe. On je stvarno bio Jugosloven. On je verovao da južnoslovenski narodi okruženi interesima velikih sila, jedino zajednički mogu da naprave neku veliku istorijsku budućnost. Koliko je Aleksandar bio tolerantan, koliko je bio obrazovan, vaspitan, častan, korektan u svim odnosima, sa svojim saradnicima, sa ljudima na dvoru i mimo dvora, dokaza je na pretek. Jednom prilikom rekao je generalu Tomiću, komandantu grada, da na prostoru Nebojšine kule u donjem delu grada podignu jedan stadion za sportske igre. Đenera mu je odgovorio, pa znate, na jednoj strani kule nalazi se vojni magacini, a na drugoj strani je uzvišenje za avionsko uzletanje. Aleksandar nije ni reč prokomentarisao, nego je to prihvatio kao opravdano i razložno razmišljanje i takvu konstataciju je stavio pod tačku o daljem govorkanju, odnosno razmišljanju na tu temu. Njegova obrazovanost, znači njegova vaspitanost i njegova korektnost je uvek dovodila i unutar porodice kraljevske i unutar dvora i među ministrima do dobrih odnosa, međusobnih dobrih odnosa. Jer činjenica je da je on voleo da se na svaku temu razgovara. I njegova deviza, životna deviza, kraljevska deviza, ljudska deviza bila je razgovorom se jedino stiže do dogovora. Tako da je u priči o carskoj kruni, o dvoru i o kralju Aleksandru u kraljevskoj kruni mnogo toga interesantnog i činjeničnog. Da je zaista bio vladar, da je bio čovek koji je umeo da ljude razume i koji je bio dostojan da vodi jednu zemlju kakva je u tim okolnostima bila Kraljevina Jugoslavije. Za vreme svoje vladavine, to jest posle ubistva u Skupštini 1928. godine, kralj Aleksandar, ne videvši izlaz iz političke krize, uvodi lični režim. Suspenzija Ustava i uvođenje ličnog režima nisu u suštini bili ni novina ni retkost u Evropi i svetu. Ukinuta je sloboda štampe, uveden je sud za zaštitu države, ograničena su prava okupljanja i udruživanja, ograničena je nezavisnost sudija, a proširena je nadležnost policijskih vlasti. Karakteristika spoljnopolitičkih odnosa Jugoslavije u toku 20. i 30. godina je okrenutost prema ratnim saveznicima iz Prvog svjetskog rata. U toku 20. godina Kraljevina SHS na čelu sa kraljem Aleksandrom uglavnom najveći deo svoje politike je orijentisala prema Francuskoj i prema zemljama Male Antante, dakle Rumuniji, iz koje se kralj je oženio sa rumunskom princezom, Čehoslovačkoj i nekim drugim prijateljskim zemljama. Ali već početkom 30. godina ono što je karakteristično za jugoslovensku spoljnu politiku je, rekao bi se, jedno blago udaljavanje od Francuske. Već 5. decembra 1918. godine u Zagrebu je izbila pobuna dva nerasformirana puka bivše Austro-Ugarske vojske. Predvođeni svojim oficirima i naoružanim mitraljezima tražili su predaju grada. Hrvatske vlasti su odmah zatražile pomoć srpske vojske, što je pukovnik Simić odbio uz obrazloženje: neću da se posle priča pucao Srbin na brata Hrvata. Drugi problem sa Hrvatima nastao je prilikom izrade novog grba Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Nenamernom greškom crtača na delu grba koji je preuzet od Hrvata pojavile su se dve bele kockice umjesto dve crvene, zbog čega kocke nisu bile raspoređene naizmenično po boji. To je odmah izazvalo burno reagovanje hrvatskih političara, koji su u tome vidjeli naročitu nameru da se Hrvatska uvredi i ponizi. Jedan vid hrvatskog otpora bilo je masovno skidanje ćiriličnih tabli na železničkim stanicama u Hrvatskoj, zbog čega je ministar saobraćaja podneo ostavku. Sa južne strane zemlje drugi narod, ali slični problemi. Bugari, koji se polako oporavljaju od poraza u Velikom ratu, osnivaju terorističku organizaciju VMRO ili Unutrašnja makedonska revolucionarna organizacija, koja za cilj ima reviziju granica, prisajedinjenje dela Makedonije u granice Bugarske. U Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca na izborima 1920. godine Komunistička partija osvaja 12,4% glasova, ali nakon dva atentata biva zabranjena. Od tog trenutka Komunistička partija postaje ilegalna revolucionarna organizacija, a kralj Aleksandar dobija još jednog, kako će vreme pokazati, vrlo opasnog neprijatelja. Svi navedeni protivnici kralja Aleksandra protiv njega su delovali organizovanjem u terorističke grupe, čiji su centri bili u Italiji i Austriji. a akcije su izvodili na teritoriji Kraljevine Jugoslavije. Teroristi, odnosno organizovani u teroristički kolektivitet, uvijek su imali ambiciozne ciljeve. Njihov ambiciozan cilj, između ostalog, podrazumevao je da do tog cilja, a on načelno se odnosio na osvajanje, odnosno nasilno svrgavanje vlasti u određenoj državi ili njenog kompromitovanja, birali su način kako da ostvare takav cilj. U njihovim procenama često je prevladavalo saznanje da ukoliko uspeju da fizički likvidiraju osobu koja se nalazi na vrhu određene države, bilo je to predsjednik, šef, kralj i tako dalje, da na taj način stvaraju uslove da realizuju svoje ciljeve i to, ako ne u tom trenutku, znači odmah, u jednom dužem vremenskom periodu. Atentat na kralja Aleksandra Karađorđevića 1934. godine u Marselju upravo predstavlja jedan ovakav oblik terorizma koji je danas u svijetu prisutan, s tim što prevladavajući broj vladara danas imaju mnogo bolje obezbeđenje nego što je u tim tadašnjim uslovima to bilo. Na kralja Aleksandra I. Karađorđevića do kobnog atentata 9. oktobra 1934. godine u Marselju pokušana su još 3 neuspešna atentata. Prvi atentat na kralja Aleksandra, bar onako kako se dugo navodilo historiografski, jeste atentat koji se dogodio na Solunskom frontu 11. septembra 1916. godine, kada se kralj Aleksandar vraćao sa obilaska svoje vojske od ostrova, između ostrova i Vladova. Navodno je neko tada pucao na automobil u kom se prevozio kralj Aleksandar sa Pavlom Jurišićem mlađim. Vozio ih je neki vozač Francuz koji je bio dodeljen kralju Aleksandru. Danas gotovo sa sigurnošću možemo znati da je to bio jedan iscenirani događaj, da je to bio jedan montirani proces jer se odvijalo u sklopu Solunskog procesa u kojem su sudili crnorukcima, prvenstveno mislim na pukovnika Dragutina Dimitrijevića Apisa, Radeta Malobabića, Ljuba Vulovića koji su i u krajnjem slučaju streljani zbog svega što im se stavilo na teret. Njima optužnica je prvo podignuta za prevrat, da su planirali povratkom u Kraljevinu Srbiju, da naprave prevrat. Govorilo se o tome da će da formiraju republiku. Neki od istaknutih crnorukaca kao Vladimir Tucović su pretili da će praviti kapije od sabalja kroz koju će propuštati samo one koji su zaslužili, odnosno koji nisu bili upleteni u izdaju, malverzacije, misleći naravno prvomestno na radikale. A ogorčenost Crne ruke je krenula negde nakon Balkanskih ratova i one uredbe o prioritetu, a to je doživjelo svoj vrhunac nakon povlačenja preko Albanije, jer su članovi Crne ruke zastupali ideju da se Bugarska preventivno napadne, što se ispostavilo da bi bilo zaista i dobro u tom trenutku, ali ruke i našim političarima, na prvom mjestu Nikoli Pašiću, pa onda i kralju Aleksandra su bile vezane jer se saveznici nisu slagali sa time. Oni su do kraja bili uvereni da će Bugarska preći na stranu saveznika, iako je sam Apis kao šef obavještajne službe, a mislim da su to negde i svi političari koji su bili na istaknutim mjestima znali, da je Bugarska pre toga uzela kredite od Nemačke, čak da je kupovala nemačko naoružanje. U tom gubljenju vremena Srbija napadnuta od strane Austro-Ugarske, Nemačke, zatim i Bugarske sa leđa, više nije mogla da izvede nikakav napad, nego je jedva uspela da se spase. Zaustavljeno je bilo, ajde i to negde malo ljudi zna, jedan kontingent vojske je krenuo zaista, možda pričamo o maksimalno 15.000 vojnika koji su se iskrcali iz savezničkih u Solunu, je krenuo da pomogne Srbiji. ali zbog tog napada Bugarske koji su napravili, ajde da kažemo, jedan polukrug, ne kompletni zahvat, ali negde u formi polukruga, ali su uspeli da preseku put taj ka Skoplju, je njima bilo onemogućeno dalje napredovanje i pomoć srpskoj vojsci. Znači, negde da se usvojio taj plan koji su predlagali Crnorukci, verujem da bi zaista ta evakuacija bila lakša i da bi manje žrtava odnelo. Na Solunskom frontu, odnosno već od Krfa, oni traže odgovornost. Traže na prvom mjestu odgovornost Nikole Pašića. Nikola Pašić zaštićen od Francuza. 3 centra moći koje su od 1903. gotovo u Srbiji su konačno se sukobili. Na jednoj strani imamo Dvor, na čelu sada sa regentom Aleksandrom, na drugoj strani imamo radikalnu stranku, odnosno vladu, na čelu sa Nikolom Pašićem i deo vojske na čelu sa APIS-om. To je trajalo sve do tog solunskog procesa, kada je došlo vreme razračunavanja. Na jednu stranu su se grupisali kralj, odnosno Dvor i vlada, na drugoj je ostao taj deo vojske sa Dragutinom Dimitrijevićem APIS-om, koji, nažalost, već izgubio je veliki broj svojih pripadnika, neki od najistaknutijih kao što su Vojvoda Vuk koji strada na Gruništu, Voja Tankosić kod Trstenika. Nije te snage više bilo kao na početku Prvog Balkanskog rata i jedna od ključnih stvari koja im je presudila upravo je taj atentat koji se uključio tek nakon recimo nedelju ili 10-ak dana optužnica, on na početku samom nije ni postojao. Zbog tog atentata, kažem, su oni osuđeni. Uvedeni su neki svedoci koji su bili ključni, koji su 1952. godine potpisali da su zaista lagali, da je to bili lažan iskaz. Pričamo o Đorđu Konstantinoviću i Temeljku Veljanoviću. Ali interesantno je da su oni 21. godine napisali još jednu izjavu koja se čuva danas u arhivi Srpske akademije nauke i umetnosti, gdje su izjavili da su upravo oni pucali na automobil u kom se nalazio kralj Aleksandar. Znači, postoji još uvijek tu neke stvari koje nisu u potpunosti razjašnjene, ali ono što je definitivno jeste da prvi atentat, kako ga historiografija prepoznaje, na kralja Aleksandra je bio isceniran. Presuda, odnosno streljanje pukovnika Dragutina Dimitrijevića APIS-a, Rade Malobabića i Ljube Vulovića izvršena je tek 26. juna 1917. godine u nekim ranim jutarnjim časovima, 15 do 5, nakon što su im duže od 2 sata čitali presudu. Interesantno je da pred samo streljanje je APIS uzviknuo "Živela Velika Srbija, živela Jugoslavija". Tako da danas uglavnom ljudi doživljavaju APIS-a kao čovjeka koji je bio za tu Veliku Srbiju, pa čak i negdje da se tu sukobljavao sa kraljem Aleksandrom i Pašićem oko te ideje šta će se desiti nakon Prvog svjetskog rata. Međutim, istina je da je i sam APIS bio Jugoslaven. Drugi atentat i prvi ozbiljan nad kraljem Aleksandrom delo je Komunističke partije i on se dogodio 1921. godine nakon polaganja zakletve na Vidovdanski ustav kralja Aleksandra. Kralj Aleksandar je iz stare skupštine koja se nalazila negde danas na prostoru, opet kažem, starog generalštaba već danas, krenuo sa Nikolom Pašićem u kočijama koje su vukli 4 bela konja i u delu kada su prolazili, to je ugao danas Masarikove i Kneza Miloša, atentator Spasoje Stejić, član Komunističke partije, popeo se u zgradu Ministarstva građevine koja se u tom trenutku gradila, radila, izmešao se sa radnicima i sa drugog sprata pokušao je da baci bombu na kočije u kojim su se provozili kralj Aleksandar Nikola Pašić. Međutim, da li u strahu ili čista slučajnost i sreća po kralja, Spasoje Stejić je pogodio jedan električni vod. Ta bomba se vratila na skele kojim je u tom trenutku bila opasana zgrada i eksplodirala u vazduhu. Samog Spasoja Stejića odmah su uhvatili radnici koji su radili na toj zgradi, a zatim je došla i žandarmerija i jedva ga spasila od te rulje koja je žela da ga linčuje. Kralj Aleksandar i Nikola Pašić su nastavili dalje. Ranjeno je bilo neki skoro 10-ak žandara koji su bili dole u obezbeđenju među narodom. O ovom događaju vlada je istog dana izdala zvanično saopštenje. Danas oko 11 sati, kada se njegovo visočanstvo naslednik prestola po polaganju zakletve na Ustav vraćao iz Ustavotvorne skupštine za Dvor, u pratnji gospodina Pašića bačena je bomba sa zgrade Ministarstva građevine. Ona je udarila u jedan električni stub, te u vazduhu eksplodirala pre nego što su kola njegovog visočanstva naišla. Ranjeno je 10-ak ljudi, od kojih najviše vojnika. Atentator je bio na trećem spratu Ministarstva građevine. I pošto je bacio bombu, pokušao je pobeći, ali su ga uhvatili sami radnici i tom prilikom oduzeli mu 3 bombe i revolver. Policija ga je jedva sačuvala od uzrujane mase koja ga je htela linčovati, te ga je sprovela u upravu grada, gde je utvrđeno da se zove Spasoje Stejić, molerski radnik, poznati boljševik koji se 1919. godine vratio iz Rusije i zbog svoje agitacije u komunističkim krugovima prozvan je Trojitski. I njemu se sudilo, jedna od obrazloženja koje su iznate na sudu jeste da ta bomba koju je on bacio je mogla da usmrti ljude na, odnosno u prečniku od 200 metara. Zbog toga je Spasoje Stejić osuđen na smrt. Međutim, sam kralj Aleksandar ga je pomilovao na doživotnu robiju. 1941. godine Spasoje Stejić beži iz zatvora u Sremskoj Mitrovici gdje se nalazio. Priključuje se kasnije partizanskim odredima. 1943. godine je poginuo, a nakon rata je proglašen za narodnog heroja. Komunisti koji nisu uspeli u toj nameri, inače njihov prvobitni plan je bio čak da se atentat izvrši u Skupštini, ali pošto su mere bezbednosti bile na jednom visokom nivou, on nije uspeo da uđe u Skupštinu, onda su našli alternativu, a to je bilo, kažem, ova zgrada koja se gradila gdje je prolazio taj konvoj, karneval, kako ga možemo već nazvati, u kom je bio kralj Aleksandar, procesija. Još dok se vodio istražni postupak protiv atentatora na regenta Aleksandra, komunisti su izvršili još jedan atentat, ovoga puta uspešno. Ubijen je bivši ministar unutrašnjih dela Milorad Drašković, i to 21. jula u Delnicama, gdje je sa porodicom bio na odmoru. Organizatori i izvršioci toga atentata bili su članovi terorističke trojke Crvena pravda, Rudolf Hercigonja, Rodoljub Čolaković i Alija Aljagić. Ovaj posljednji je revolverskim hicima iz neposredne blizine usmrtio ministra Draškovića. Nisu uspeli da ubiju kralja Aleksandra, ali su uspeli Milorada Draškovića, gotovo mjesec dana nakon pokušaja atentata na kralja Aleksandra. Njega je ubio Alija Aljagić, i to u Delnicama ispred porodice Milorada Draškovića, ministra unutrašnjih dela. A koliko je istorija, odnosno koliko istorija može da se poigra sa ljudima, nakon Drugog svjetskog rata komunisti su ulicu koja je nosila ime Milorada Draškovića preimenovali i, verovali ili ne, dali su joj ime Alija Aljagić. Upravo po čovjeku koji je izvršio atentat na njim i koji ga ubio na očigled njegove porodice. Od juna 1921. godine i tog pokušaja komunističke partije, kada Spasoje Stejić baca eksplozivnu napravu na kočiju kojim se prevozio kralj Aleksandar Nikola Pašić, pa zatim ubistvo Milorada Draškovića u Delnicama, stvar je bila očigledna, komplikovala se bezbednost vezana za kralja Aleksandra. Jedna od, nakon toga, ozbiljnijih stvari jeste bila i zaustavljanje bivšeg austrougarskog poručnika na granici Mađarske i Kraljevine SHS, inače Hrvata po poreklu, kod koga su pronašli arsenal naoružanja i koji je želeo da izvrši atentat nad kraljem Aleksandrom baš za vreme manifestacija u vezi sa njegovim venčanjem. Recimo, zbog toga po protokolu je bilo predviđeno da kralj Aleksandar i kraljica Marija prisustuju u utakmici koja se igrala između reprezentacije Bukurešta i reprezentacije Beograda. Njima je bio zabranjen odlazak na tu utakmicu jer se sumnjalo da postoji još atentator. I gledajući u arhivu tu dokumentaciju, posebno tadašnje tajne policije Baranje, Banata i Bačke, pronalaze se na, recimo, svaka 2-3 mjeseca izveštaji vezani za neku organizaciju, neke pojedince koji su spremali ili razmišljali da izvrše atentat nad kraljem Aleksandrom. Znači, stvari se početkom već 20. godina ozbiljno komplikuju. Atentatorski terorizam u to vreme je bio veoma popularan. Dakle, od 19. veka, praktično od organizacije Direktna akcija Karla Pizikantea, pa ruski anarhisti su, recimo, imali veliki broj atentata izvršen na članove ruske kraljevske, odnosno carske porodice, na mnoge istaknute ličnosti, jer se verovalo tada da praktično atentatima na neke istaknute ličnosti se može promeniti tok istorije. Vreme je pokazalo da je taj pristup bio pogrešan i da prosto nije se na taj način menjala politika. Jedan od najvećih zločina do dana današnjeg u političkom životu Srbije, Jugoslavije, Kraljevine SHS, kako god se naša zemlja zvala, svakako jeste ubistvo hrvatskih poslanika u Narodnoj skupštini 20. juna 1928. godine. Šta se tada dogodilo? Nekoliko dana u jednoj žučnoj raspravi u kojoj su predstavnici Hrvatske seljačke stranke napadali Punišu Račića, bivše komitu Crnogorca. Od napada da je pokrao Begovske šume, da ta krv sa Kajmakčalana o kojoj on toliko pričao je trebala da se plati. Oni su ga pitali koliko košta ta krv sa Kajmakčalana da platimo, pa da više ne pričamo o tome. To je, kažem, trajalo nekoliko dana. Međutim, i nažalost, baš tog dana došla je delegacija iz Crne Gore koja je sa galerije posmatrala tok sednice. To su ljudi koji su birali Punišu Račića u skupštinu kojim je on odgovarao i te ljude je poznavao. I taj dan je ponos kod njega bila znatno izraženija i više možda nego ikada. Počeo je ta retorika i ton rasprave bio sličan kao i prethodnih dana, s tim što je u ovom trenutku sam Puniša Račić bio zaista osjetljiviji, možemo reći, kako to danas mladi kažu, hipersenzitivan. I kada su krenule te salve uvreda, on je krenuo odmah da ih preseče, tražio njihovo izvinjenje, tražio je od predsedavajuće da ih opomene i da mu se izvine. Međutim, kada do toga nije došlo i kada je ponovo jedan od poslanika Hrvatske seljačke stranke pomenuo te Begovske šume koje je navodno Puniša Račić pokrao, on je izvukao iz džepa pištolj i tog trenutka je predsedavajući pokušao da prekine sednicu, ali je već sve bilo gotovo. On je krenuo ka delu da su sedeli poslanici Hrvatske seljačke stranke, vikao je da niko ne stane ispred njega i čovjeka s kojim je hteo da se obračuna. Međutim, kako su oni počeli, neki od njih počeli da beže, Puniša Račić je počeo svoj krvavi pir u kome je trojicu poslanika ubio, odnosno u prvom mahu je dvojicu ubio, a trojicu ranio, uključujući Stjepana Radića, a Stjepan Radić je nakon toga od tih posljedica ranjavanja preminuo. I kasnije su ljudi pisali, koji su bili svedoci tog događaja, da su samo dvojice ljudi bili pribrani u toj skupštini. Jedan je bio Puniša Račić, koji je izvršio taj veliki zločin, a drugi je bio dr. Ante Pavelić, koji je u tom trenutku bio poslanik ispred Zagreba, grada Zagreba. Kažu da je stajao na vratima, mirno sve posmatrao. Nakon tog ubistva u Skupštini on je otišao iz Beograda i nikada se više u njega nije vratio. Sljedeća stanica iz Zagreba mu je bila Sofija, gdje je sa čelnicima PMRO, unutrašnje makedonske revolucionarne organizacije, potpisuje tu Sofijsku deklaraciju. A PMRO je bila, moram i to reći za gledalce u tom trenutku, najaktivnija teroristička organizacija koja je samo rasla posle Prvog svjetskog rata, po matrici koja se dešavala, pa gotovo do 99. i Kosova obijeni su navodno magacini vojni, pa je nestalo oružje. To oružje je sve završilo u toj terorističkoj organizaciji VMRO, koju su kasnije, kada se rasformirala tek negde proleća 1934. pronašli i priznanice da su dobijali novac od Italijana i od Nemaca, pa čak i od komunista. Oni su bili najpoželjnija, recimo, udavača u tom terorističkom smislu i Pavelić je smatrao da sa njima može ostvariti svoje revolucionarne ciljeve koje je imao i pre tog, verovatno, ubistvo u Skupštini, a nakon Skupštine to je kap koja je prelila čašu. On odlazi tamo, potpisuju, kažem, tu Sofijsku deklaraciju koja je u jednom delu govorila i o tom prvo uklanjanju dinastije Karađorđević, ali i formiranja nezavisne države Hrvatske. Zbog toga je Ante Pavelić već tada u Jugoslaviji, odnosno Kraljevini SHS, osuđen na smrt. Nakon potpisivanja Sofijske deklaracije između Ante Pavelića i VMRO, Ante Pavelić kreće u jedan, aj možemo reći, obilazak Evrope, tražeći ljude koji će biti pokrovitelji ustaškog pokreta koji je on formirao, i on kreće prvo od zemalja koje su želele revanšizam nakon Prvog svjetskog rata. Na prvom mestu on odlazi u Nemačku, zatim Mađarsku, i iznenađujuće svoje uporište pronalazi u Italiji, koja je bila saveznica Srbije u tom Prvom svjetskom ratu. Međutim, nakon Prvog svjetskog rata i nakon neispunjavanja onog londonskog ugovora iz 1915. po kome je Italija trebala da dobije kompletnu gotovu Dalmaciju i teritorije vezane gore za Sloveniju, pojavio se taj jedan jaz i spor između Italije i Kraljevine SHS, tako da je kralj Aleksandar, formirajući tu veliku državu, Kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca, stekao i neprijatelje u Italiji. Ja to nekad često, isto da bi plastičnije objasnio, kažem da je tom svojom odlukom on stavio sebi omču na glavu, a čekalo se do 1934. godine da mu neko gurne i stolicu. U Italiji Ante Pavelić nalazi, to kažem, svoje uporište, tamo formira odmah u startu nekih 5 logora, terorističkih logora za ustaše, koje uglavnom vrbuje po inostranstvu. Odziv u Hrvatskoj je tad bio zaista toliko mali da nije bio vredan pomena, ali zato nakon svjetske ekonomske krize Hrvati odlaze u Belgiju, gdje ih najviše ima, rade u nekom rudniku. Kasnije, kada dolazi do te finansijske potpore strane Italije, Ante Pavelić pravi saradnju sa gradonačelnikom tog malog grada, koga plaća, ovaj za uzvrat šalje inspekcije za sve one koji nisu imali papire, a niko od njih nije imao papire, šalju nazad za Hrvatsku. Oni nikad nisu ni ulazili, nisu došli do Hrvatske jer bi ih skidali na granice ispred i slali ih i popunjavali te logore po Hrvatskoj. Ti, odmah da razjasnimo, logori nisu bili svi popunjeni vrsnim teroristima. Jedan samo logor kod Bolonje je bio baš za one koje su selektovali i klasifikovali kao ljude koji bi mogli izvršavati dela ubistva, postavljanje eksplozivnih naprava, dok su ova četiri ostala uglavnom bila za ljude koji su donosili, švercovali, da kažemo tako, te neke političke pamflete koje su oni rasturali, švercovali čak i recimo i oružje, eksplozivne naprave. U logorima su, odnosno čitava ta hijerarhija bila je postavljena tako da liči na jednu vojnu kasarnu. Znalo se kad se ustaje, prepodnevna obuka, ručak, popodnevna obuka, rano su legali, nosili su, eto, na očigled tamo italijanski flast i crne uniforme. To je jedan od pokazatelja također da je Italija itekako bila umešana. Mi pričamo uvijek i kažemo ne znamo u kojoj meri, međutim više nego očigledno kada se sve uzme u obzir da je Italija bila ta koja je bila nalogodavac tog ubistva, kome ćemo još kasnije pričati kada se približimo samom atentatu u Marseju. Ustaška organizacija u prvim godinama uglavnom izvodi neke terorističke akcije koje su bili manjeg obima. Mahom su se opredelili na postavljanje eksplozivnih naprava i to su stavljali u vozove, bacali bombe u, recimo, kasarne vojske kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. I onda pokušavaju prvi put da urade nešto ozbiljnije 6. odnosno 7. septembra 1932. godine, kada podižu, barim pokušavaju da podignu jedan ustanak koji je danas poznat kao Velebitski ustanak. Grupa od 10-ak ustaša napala je jednu žandarmerijsku ispostavu sa idejom da ostatak stanovništva koji je bio homogen, hrvatsko stanovništvo, da ih podigne na oružje. Smatrajući da su nezadovoljni, da su potlačeni u toj novoj zemlji, kako se to već negde predstavljalo. Međutim, ta njihova akcija je ostala gotovo bez ikakvog rezultata. Sama ta žandarmerijska postaja je uspela da se izbori sa teroristima, što govori negde da niti su oni bili u toj meri dovoljno dobro obučeni, niti ih je bilo dovoljno, kad vi ne uključujete ozbiljnije snage u rešavanju tog problema, niti vojsku, već se, kažem, lokalni tamo neki policajci uspeju izboriti sa njima. Nekoliko je njih stradalo, poginulo, ostali su se razbežali i interesantno da niko od lokalnog stanovništva nije uzeo pušku i nije se podigao u tom velebitskom ustanku, takozvanom velebitskom na ustanak. Kada je tih nekoliko stotina ustaša došlo, a poznato je da su između 20 i 30 godine pokušavali da izvode ozbiljnije terorističko-pobunjeničke akcije u Kraljevini Jugoslavije, poznato je Velebitski ustanak, napali žandarmerijsku stanicu i tako dalje. Međutim, nisu naišli na masovnu podršku stanovništva. Iz prostog razloga što tada na tom delu, na tom prostoru gdje su oni pokušavali, narod nije sledio njihovu ideologiju. Drugo, funkcionisala je, ajde da ne kažem besprekorno, ali jako uspješno vlast. Primjena sile, žandarmerije i vojska je bila u stanju da izađe na kraj sa bilo kakvim sastavima koje su primjenu sile pokušavale da nešto učine u Jugoslaviji. Ustaška emigracija je naročito ojačala posle uvođenja kraljeve diktature 1929. godine. Najveći deo tih prvaka Hrvatske Stranke prava i neki drugi koji su bili radikalniji u tom hrvatskom političkom životu su napustili bili zemlju. Među njima je i potonji poglavnik Ante Pavelić. I oni su se nalazili u nekoliko logora, dakle, što u Mađarskoj, kasnije u Italiji. I uglavnom su imali, reklo bi se, neprijateljske terorističke pripreme, odnosno namere prema Kraljevini Jugoslaviji. Sve ustaše su svakodnevno bile podvrgnute ideološkoj obradi i vaspitanju u duhu mržnje prema Srbima. Logori su se pretvorili u rasadnike ubica i terorista. Ipak, najpoznatiji logor za obuku ustaških terorista nije se nalazio u Italiji, već u Mađarskoj, na samoj granici sa Kraljevinom Jugoslavijom. Pored grada Nađ Kanjiža, na salašu Janka Pusta. Veliko oko 150 hektara obradivih površina. Sa pomoćnim zgradama i kućama, ovaj salaš, koji se pretvorio u centar i bazu terorističke i špijunske delatnosti, više od 3 godine, od 1931. do 1934. stalno je na sebe privlačio pažnju jugoslovenske tajne policije, a njegovo ime postalo je sinonim za rušilačke aktivnosti protiv Jugoslavije. Prva ustaška teroristička akcija izvršena je nekoliko mjeseci nakon osnivanja. Dana 22. marta 1929. godine ustaše Mijo Babić i Matija Soldina ubili su u Zagrebu glavnog urednika Novosti i predsjednika jugoslovenske štampe Tonija Špegila. Neke od većih akcija bile su podmetanje eksplozivne naprave na železničkoj stanici u Osijeku, podmetanje eksplozivne naprave u vagonu voza Osijek-Vinkovci, aktiviranje eksploziva na pruzi Zagreb-Beograd, aktiviranje eksploziva u Zagrebu pred Pravoslavnom crkvom i u dvorištu kasarne Pešadijskog puka itd. Najveća ustaška akcija izvedena je početkom septembra 1932. godine u Lici. Tu su akciju ustaše kasnije nazvale Velebitski ustanak. Desetorica ustaša se prebacila iz Italije preko Zadra na Velebit, da bi se pridružila tamošnjim ustaškim organizatorima Rukavini, Artukoviću i Došenu. Ustaše su napale policijsku stanicu u selu Brušani. Međutim, policija je pohvatala i pohapsila većinu njih, a ostali su pobegli u inostranstvo. Nakon ovog terorističkog napada ustaša, kralj Aleksandar, veoma ljut, poslao je Mussoliniju poruku preko posrednika, njegovog prijatelja Kapija. Kažite Italiji i recite Mussoliniju s moje strane da oni, ako žele da izazovu ozbiljne nemire ili da dovedu do promjene režima, moraju pucati u mene i biti sigurni da su me ubili, jer je samo tako moguća promjena. Ja znam šta je moja dužnost i šta su odgovornosti moga položaja. Oružje i bombe talijanske su proizvodnje i sve što se preduzimalo, odigravalo se pred očima talijanskih vlasti u Zadru. On, Aleksandar, nije španski kralj. Iako Italijani misle da bi on napustio svoju zemlju ili da se ona nalazi u predvečerje revolucije, ne poznaju niti kralja Jugoslavije, niti stvarnu situaciju u njoj. Interesantan je podatak da je Komunistička partija u jednom trenutku podržala akcije i rad ustaša. Komunistička partija je u jednom od svojih proglasa pozvala sav hrvatski narod i ustaše na borbu protiv Srba. Komunistička partija se obraća cijelom hrvatskom narodu sa pozivom da svim snagama pomogne borbu ustaša i da se u tome ne oslanja samo na ustaške terorističke akcije, nego da se oslanja na najšire mase hrvatskog naroda protiv velikosrpskih gospodskih ugnjetača. Komunisti u krajevima gdje je buknuo ustaški pokret dužni su da se povežu sa ustašama, da im pomognu, da u tu akciju uvlače široke slojeve naroda, da organizuju akcije solidarnosti sa ustaškim pokretom. Komunisti treba da vode akciju kod željezničara, da organizuju akciju sprečavanja prevoženja vojske i municije protiv ustaša, da agituju među vojnicima protiv gušenja ustaškog ustanka, a za pomoć njihovoj borbi. Proglas Centralnog komiteta Komunističke partije Jugoslavije potpisao generalni sekretar Milan Gorkić 1932. godine. Videvši da terorističke akcije koje su preduzimali ne daju nikakav značajniji efekat, ustaše se odlučuju da pomere granice i da urade nešto što bi moglo promeniti tok istorije. Donose odluku da ubiju kralja Aleksandra. Negde nakon propalog Velebitskog ustanka i svi ti pokušaja koje su ustaše na čelu sa Ante Pavelićem činili od početka 29. godine pa eto do 32. pa i u 33. reklo im je da, odnosno govorilo im je da neće uspjeti da podignu nikakav veliki ustanak u Hrvatskoj, da negde narod nije spreman, nije dovoljno pripremljen. I tada dolaze na ideju da bi ubistvom kralja Aleksandra, kog su označili kao neki kohezivni element u toj državi, što on i jeste bio, uspeli da rasture kraljevinu, već u tom trenutku Jugoslaviju, i da bi došli do svog cilja, do te nezavisne Hrvatske, njihovi nalagodavci, da bi došli do Dalmacije i da bi konačno rešili taj problem koji je već sada bio toliko ozbiljan na relaciji Mussolini i kralj Aleksandar. Prvi njihov pokušaj ubistva kralja Aleksandra, prvi atentat, koji se faktički nije ni dogodio jer je osujećen u pripremama, i moramo ispričati sada kako je to zaista izgledalo da bi shvatili. Dogodio se prilikom posete kralja Aleksandra 16. decembra 1933. godine, kada je on želeo svoj rođendan da proslavi u Zagrebu. Ostalo je da naprave plan i odaberu atentatora za izvršenje ubistva kralja Aleksandra. Odlučili su da ga izaberu iz najaktivnijeg ustaškog logora za obuku terorista, koji se nalazio na teritoriji opštine Bardi u Italiji. Nakon 3 meseca obuke, iz ove posebne grupe kao najbolji kandidat izdvojio se Petar Oreb. Petar Oreb bio je vanbračni sin jedne seljanke negde sa Korčule. Nije sačuvana ni jedna njegova fotografija, ali nam je zato poznat opis iz zapisnika sa saslušanja Antuna Podgorelca 17. decembra 1933. Visok po prilici 1,70 m, jako razvijen, plave kose, koju češlja na više, u vidu ala Hindenburg, crvenog lica, plavih obrva, dosta jakih, plavih očiju i zdravih zuba. Ruke su mu bile dosta razvijene, a lice široko. Drugi atentator, kojim je zadatak bio da pomogne Orebu da se izvuče nakon izvršenja atentata, bio je Josip Begović, student šumarstva, rođen 1908. godine u Suhopolju. Tada ustaše iz spomenutog logora kod Bolonje biraju njihovog najboljeg teroristu, Petra Oreba. Petru Orebu oni nude 500.000 lira da izvrši taj atentat. U pripremi govore da će na trg izvesti decu iz škole, da kralj Aleksandar nije popularan u Zagrebu niti u Hrvatskoj, da i ako dođe, jer je tog nešto ozbiljnog sveta, doći da ga izvižde. Tako da on vrlo lako može da izvrši to delo, da pobegne i da uživa sa ti 500.000 lira do kraja svog života. Takva je bila njegova psihička priprema. Pre toga on je u tom logoru zaista se pokazao kao najbolji što se tiče tehničkog smisla, rukovanje oružjem, bacanje bombe, rukovanje padnim oružjem i zato je izabran. I očigledno kako će se ispostaviti psihička priprema ta, odnosno taj deo gdje je atentator uzima novac da izvrši delo pa posle da ga troši, ispostavila se kao loša. Dugo vremena se pričalo i govori u našoj historiografiji kako je to zaista bila jedna ozbiljna organizacija kod tog atentata, da ih je učestvovalo više od 10-ice, da je bilo ne znam koliko rezervnih planova. Međutim, istina je da je u tom atentatu trebalo da učestvuje samo njih 2. To je Petar Oreb koji je trebao da izvrši delo i njegov pomoćnik Josip Begović koji je u tom trenutku bio student. Plan je bio da se kralj Aleksandar ubije odmah prilikom izlaska iz dvorskog voza i sedanja u automobil. Da se baci bomba na njega, da dodatno puca u kralja Aleksandra, pa čak je imao kod sebe i nož čija je oštrica bila premazana otrovom. Oni su znali da taj voz, recimo, dolazi negde oko 17 časova, 17:40, koliko već, i krenuli su na vreme. Ali onda se dogodilo to da je Zagreb bio pun ljudi, da je 100.000 ljudi bilo na ulicama grada, nije moglo da se saobraća gradski prevoz, tramvaji su stajali nekoliko stanica ispred i onda su oni izašli iz tog tramvaja i peške krenuli ka železničkoj stanici. Dvorski voz je došao nešto ranije, oni su zakasnili na železničku stanicu i u hodu su izmenili taj plan, otišli su na trg Bana Jelačića, želeći da tamo sačekaju kralja Aleksandra u nadi da tamo mogu izvršiti delo ubistva. I zaista tamo se dogodilo nešto što im je išlo na ruku, a to je da je taj kordon policije pukao, da su ljudi blokirali, okružili vozilo želeći da pozdrave kralja Aleksandra i kraljicu Mariju. I vozilo je stajalo u mestu. Bilo je idealna meta za atentatore, ali ono što je doživeo Petar Oreb, prolazeći kroz tu gomilu sveta, jeste jedno otražnjenje od onoga šta su njemu pričali. On je shvatio u tom svom putu od te neke druge, treće stanice pa do Bana Jelačića koliko je prošao, da on živ neće izaći iz te gomile, da će ga gomila linčovati, ubiti ili u krajnjem slučaju da će preživjeti ili da će ga uhapsiti, osuditi na smrt ili na doživotnu robiju. I on se pokolebao kada je došao ispred njega došlo vozilo sa kraljem, on nije odreagovao, iako je imao kod sebe i bombu, i pištolj, i taj nož sa... Vratili su se, tamo je krenulo ponovno ubeđivanje od strane Josipa Begovića, koji je doveo i svog ujaka Antuna Podgorelca, koji su sa njim zajedno celu noć tu pili, presedeli i dogovorili se da dan pokušaju ponovo da ubiju kralja Aleksandra prilikom posete katedrale. U međuvremenu, policija je dobila, čak i taj dan kada smo krenuli da ubiju kralja Aleksandra, dobili su telegram iz Beograda u kojem su upozorili policiju u Zagrebu šta se sprema, da se sprema atentat na kralja Aleksandra. I to je bilo toliko detaljno da su čak naveli i adresu, tačnu adresu gde se oni nalaze. Kasnije je Vladeta Milićević pričao da je te informacije dobio od Jelke Pogorelec, jedne od najčuvenijih žena u svetu špijunaže, ne samo u Srbiji, nego možda u svetskim okvirima, koja je živela na logoru Janka Pusta sa Gustavom Pečecom, koji je bio upravnik tog logora, i da je ona dojavljivala našoj tajnoj službi šta to ustaše rade. Ona je kasnije napisala jednu knjigu koja je objavljena na francuski i deljena je čitavoj Evropi da bi se ukazalo na taj teroristički rad ustaške organizacije. Taj dan kada su oni krenuli na izvršenje atentata, policija je nažalost zakasnila, ali su se rano ujutru došli ponovo da provere te navode i telegram koji su dobili. Kada su ušli u prostoriju, istog trenutka Petar Oreb izvadio je Pištolj je počeo da puca na njih. Jednog od tih policajaca je ubio, drugog je teško ranio. Njega su uhvatili negdje na granici sa Mađarskom gdje je pokušao da pređe, maskirajući se u Roma, u jednoj čergi romskoj. Žandarmi su ga otkrili, pronašli i uhapsili. Pred menom, kad sam stao, bilo je, čini mi se, 2 do 3 reda ljudi. Begovića opazio sam također među publikom, udaljenog od mene oko 10 koračaja, i opazio sam kako prema dogovoru drži skije u vis. Tako među publikom čekao sam otprilike 2 minute i najednom sam opazio kako prema Jelačićevom trgu dolazi otvoreni auto sa kraljem i kraljicom, a pred tim autom 2 zatvorena automobila. Kako me u momentu kada sam opazio kraljev auto pograbio strah i nisam imao odvažnosti, ja sam se s mesta okrenuo i izašao između općinstva, pa kada je kralj prešao, pošao sam do Begovića. Zašto se Orev uplašio? On je sam kasnije na saslušanjima i sudu isticao da su ga Begović i Herenčić uveravali da će u špaliru biti samo dečurlije i da će se zviždati, pa da će kada on baci bombu nastati panika i da će moći lako da pobegne. Međutim, kada je on pak uvidio da to nije tako, već da su bile naokolo u špaliru sve starije i ozbiljnije osobe, vidjevši da će biti mnogo žrtava i da će mu bjegstvo biti oteščano, da se je pobojao da izvrši svoju namjeru i da se je zbog toga povukao. Dalje na tom saslušanju koje je policija vršila, prisustvovao je lično kralj Aleksandar, koji nije verovao da je to delo Hrvata i da nije verovao da Hrvati žele da ga ubiju. Bio je iza nekog zastora, paravana sakriven, i kada je saslušao sve, on onda šalje tu već sad čuvenu depešu knezu Pavlu, gdje postaje svjestan opasnosti koja se nadvila nad njim i navodi taj jedan deo da kaže da je bio pravo što nije teo da ima ništa sa tim zločinca, misleći na Mussolinija. On odlazi na Bled i na Bledu piše testament 7. januara 1934. godine. Znači, svestan da mu se zaista velika opasnost nadvila na glavu. Petar Oreb je bio osuđen na smrt, osuđen na vešanje. Kralj Aleksandar želeo i njega da pomiluje, ali kada su mu objasnili da je ubio jednog policajca, da je on ostavio 3 dece sada bez oca, onda je pustio da se izvrši smrtna kazna i Petar Oreb je obešen. Ovo je bio taj neki probni balon za ustašku organizaciju. Oni su ovdje vidjeli šta to nije bilo dobro. Jasne pokazatelje su imali, a to je da su loše pripremili, loše odabrali atentatora. Za to izvršenje dela. Drugo, vidjeli su da im cure informacije iz njihovih redova, znači da obaveštajna služba ima infiltrirane ljude u ustašku organizaciju, i oni to počinju da, nakon tog neuspelog atentata, da popravljaju. Prvo su ubili najstrašnijeg Gustava Perčeca, očistili su svoje redove. Taj krug ljudi oko Ante Pavelića se spustio neki minimalni broj i krenuli su u potragu za vrsnim ubicom, za ubicom koji je spreman da u tom atentatu da i svoj život, što jeste, generalno gledajući, atentate kroz istoriju. Znači, ključna stvar da onaj koji izvrši to delo je spreman da da svoj život. Da se nije dogodio Zagreb, da nije bilo tog njihovog probnog balona, pitanje šta bi se i kako bi se desio atentat u Marseju. Verovatno bi bilo više propusta. Sa ovim probnim balonom, sa ovom probom, oni su bili spremni da krenu dalje. Taj događaj, taj neuspješni atentat je u stvari pripremljen od one grupe, reklo bi se, domovinskih ustaša, da ih tako nazovemo, znači onih ljudi koji su u Hrvatskoj bili skloni terorizmu, a daleko uspešnije u tome ispašće ona grupacija koja se nalazila, dakle, u emigraciji. Kralj Aleksandar je o atentatu pisao svome rođaku, knezu Pavlu. Na dan dolaska bili smo u velikoj opasnosti i pravo je čudo što sam danas uopšte u stanju da ti pišem. Ljudi koji su sa svim njihovim oružjem i što je zaista važno, sve su priznali. Došli su pravo iz Trsta, gde je osnovana škola za ubice pod pokroviteljstvom velikog fašiste. Kada se cijela gužva slegne, učinit ću sve što je potrebno da otvorim oči svetu i kažem kakvi su fašistički metodi u spoljnoj politici. Bio sam u pravu što nisam verovao i što nisam hteo ništa da imam sa tim podlacima. Ovaj neuspešni atentat nije pokolebao ustaše. Naprotiv, još više ih je učvrstio u nameri da ubiju kralja Aleksandra. Oni, iako nisu uspeli u atentatu, ipak su bili na dobitku. Znali su sada svoje slabe strane i greške koje su načinili u organizaciji zagrebačkog atentata. Krenuli su sa reorganizacijom unutar organizacije i pripremi ubica. Sve karte su bacili na logor Janka Pusta u Mađarskoj. Tamo šalju svoje najbolje ljude i treniraju ih za samo jednu funkciju – ubistvo kralja. Također su suzili broj poverljivih ljudi koji se bavi organizacijom. Ostalo je da se izabere pravi trenutak. U junu 1934. godine u zvaničnu posetu Kraljevini Jugoslaviji dolazi francuski ministar spoljnih poslova Louis Barthou. Tom prilikom on u ime francuske vlade poziva kralja Aleksandra I. Karađorđevića u zvaničnu posetu Francuskoj, a sve radi dogovora o očuvanju svetskog mira, koji počinje da biva ugrožen dolaskom Hitlera na vlast. Kralj Aleksandar prihvata poziv i određuje za datum posete 9. oktobar 1934. Predviđeno je da poseta traje po protokolu od 9. do 12. oktobra. Pre toga, kralj Aleksandar je odlučio da 27. septembra poseti Bugarsku. Kralj Aleksandar je u 1934. godini krenuo na taj nesrećni put u Francusku kao, reklo bi se, u jednu uzvratnu posetu, jer tokom leta 1934. godine Jugoslavije je posetio, dakle, ministar Barthou i poseta francuskog kralja Aleksandra je bila, dakle, planirana tako da bude, dakle, jedna od nastavak tog francusko-jugoslovenskog dijaloga te godine. Kralj Aleksandar je krenuo u Francusku tu svoju posetu mira, u okupljanje antifašističke koalicije. To je trebalo da postane brana za nemački imperializam, za ono što će kasnije eksplodirati u Drugom svjetskom ratu. Gotovo u isto vreme, kada su u Kraljevini Jugoslaviji počele pripreme za kraljev put u Francusku, u Italiji i Mađarskoj počele su pripreme terorista za atentat na kralja Aleksandra. Ustaška organizacija na čelu sa Antom Pavelićem i VMRO sa njenim vođom Ivanom Vančom Mihajlovim izrađivali su planove za atentat na kralja. Nakon što su dobili informacije o kraljevom putu, u hotelu Continental u Rimu sastali su se Ivan Vančo Mihajlov, vođa VMRO, Ante Pavelić, vođa ustaša. I ono što je vrlo interesantno, tom sastanku prisustvovao je i generalni inspektor tajne službe Italije, Ercole Conti. Ova činjenica je još jedna u nizu onih koje dokazuje da je Italija znala da se sprema atentat i da su to tolerisali. Međutim, neizvesno je u kolikoj meri je Italija bila umešana u izvršenje i pripremu atentata, a ako jeste, kolika je bila njena uloga? U to doba Kraljevina Jugoslavija imala je neprijatelje ovdje u zemlji, ali njihov ekstremni, kako bi rekao, deo predstavnici nalazili se u inostranstvu. Reč je pre svega o ustaškoj emigraciji i makedonske ekstremističke organizacije, to je poznata kao unutrašnja makedonska revolucionarna organizacija, koja je od svog konstituisanja uglavnom bila pod uticajem Bugarske i korišćena najpre protiv Srbije, a potom i protiv Jugoslavije, radi ostvarivanja nekih teritorijalnih pretenzija. Rimskim planom bilo je predviđeno da se u Francusku pošalju dve grupe atentatora, predvođeni Eugenom Didom Kvaternikom. Ko su bili organizatori atentata na kralja Aleksandra. Mussolini, znači agent britanski od 1919. Horthy, britanski agent od 1918. I naravno Ante Pavelić, simpatični, lepi Hrvat, britanski agent od 1926. godine, koji se sklonio posle atentata kod Mussolinija i bio je sakriven. Nakon posete ministra spoljnih poslova Francuske Louisa Barthua kraljevini SHS, odnosno u tom trenutku već Jugoslaviji, razgovora sa kraljem Aleksandrom, on ga poziva da dođe jednu posetu uzvratnu Francuskoj i pričamo negde o julu 1934. godine. Za termin posete odredio se 9. oktobar. Pre toga, krajem septembra, tačnije 28. septembra, kralj Aleksandar je trebao da poseti Sofiju. To, znajući bezbednosnu situaciju, kakva je od kraja te 33. godine onog pokušaja atentata u Zagrebu, stvara ozbiljan problem našoj policiji, našim bezbednosnim strukturama. Zašto? Znači, nakon neuspelog atentata 1934. kao što smo govorili u prethodnim epizodama, ustaše su postale mnogo opreznije. Krug oko Ante Pavelića se isfiltrirao, smanjio se na zaista broj malih ljudi, ljudi koji su mu bili odani i gde su informacije ostale u tom krugu. Naša služba bezbednosti sada nema informacije šta se dešava u ustaškim redovima. Oni znaju da su se uskomešali, toliko vide ovi koji su sada već negde dalje od Ante Pavelića. Svesni su da potencijalno pripremaju atentat i na sastancima razmatraju šta to može, odnosno gde može da se izvrši atentat. Da li u Sofiji, sa kojom postoji veći problem, te godine u martu i aprilu se rasformirala konačno VMRO, organizacija koja je pravila ogromne probleme kraljevini Jugoslaviji, gotovo od posle Prvog svjetskog rata pa do tog proleća, gde su upadali na teritoriju Srbije, činili zverstva, činili krađe. Nije tu bilo nikakvog velikog plana, već samo da se stanovništvo drži u strahu. I imamo odlazak kod naših saveznika, najvećih saveznika, prijatelja u Francusku. Logično je bilo za našu službu bezbednosti da će atentatori, odnosno ustaše, pokušati da ubiju kralja na teritoriji Bugarske. Sa druge strane, i atentatori prave svoje sastanke. Oni se nalaze u Rimu, u hotelu Continental, i tamo na prvim uvodnim rečenicama se javlja Ivan Vančo Mihajlov, koji je bio komandant VMRO-a, i kaže da je on protiv toga da se pokuša kralj ubiti u Sofiji. Prvo, u slučaju da atentat bude realizovan i povaljen po njih, neminovno je da će doći do novog rata između Kraljevine Jugoslavije i Bugarske. Drugo, ako pak ne uspeju u tome, može doći čak i do toga da promaše pa da ubiju bugarskog kralja, što oni nikako nisu želeli. I tada već atentatori, ustaše, VMRO, interesantno predstavnik tajne policije Italije Ercole Conti, odnosno generalni sekretar, odlučuju da pokušaju atentat u Francuskoj. Naša policija sprema se za Sofiju, podižu mere na najviši mogući nivo. Kralj Aleksandar nosi pancirnu košulju. Mi kad pričamo o 1934. godinama, to deluje zaista nešto što se desilo pre mnogo godina, toliko da mislimo da nisu postojale ne samo pancirne košulje, već nikakve mere. Kralj Aleksandar je kupio, odnosno dvor je kupio dve pancirne košulje od neke firme iz Britanije. Interesantno kako su one kupljene, kralj zaista nije bio za to, a onda su ga doveli da vidi prezentaciju gde je predstavnik te britanske firme na svog kolegu pucao iz neposredne blizine revolverom nekih 5 metara, ovaj je pao, ustao, otresao sa sebe prašinu i kralj kada je video to onda je rekao da se nabave pancirne košulje i on je nosio pancirnu košulju u Sofiji. Međutim, tamo je prošlo sve u najboljem redu, nije bilo problema. Naša policija je, može se reći, pogrešila. Potrošili su se neki veliki i ozbiljni novci i sada ga je čekao put za Marsej. Rimskim planom bilo je predviđeno da se u Francusku pošalju dve grupe atentatora, predvođeni Eugenom Didom Kvaternikom. Nakon obimne pripreme, između 15 najuspešnijih kandidata, čija je odanost ustaškom pokretu prethodno dobro proverena, kockom su izabrana trojica atentatora. Kako je izgledao odabir terorista? U jednu vreću ubacili su bele i crne kocke. Onaj ko bi izvukao belu kocku bio bi eliminisan. Dalje su išli oni koji su izvlačili crne kocke. I tako dok nisu ostali njih trojica. To su bile proverene ustaše Mijo Kralj, Ivan Rajić i Zvonimir Pospišal. Četvrtog atentatora, Vladu Černozemskog, Pavelić je sam odabrao na predlog Ivana Vanče Mihajlova. Terorističke organizacije iz Kraljevine Jugoslavije su imale snažnu podršku od fašističke Italije, od Mađarske, dakle jer su u logoru Jan Kapusta u Mađarskoj i pripremani teroristi koji su kasnije taj napad izvršili, a ne treba zaboraviti da je trojica terorista koji su uhapšeni u Francuskoj, koji su učestvovali u pripremi atentata, dakle Mijo Kralj i Pospišal i ovaj treći Rajić, oni su imali mađarske pasoše. Dakle, njima je lažne pasoše izdala mađarska obaveštena služba. Tako da su to sve podaci koji govore o tome da su te države itekako učestvovale u atentatu na kralja Aleksandra. Na put za Francusku kralj Aleksandar kreće sa železničke stanice Topčider, zajedno sa kraljicom Marijom, knjeginjom Olgom, knezom Pavlom i ministrom spoljnih poslova Bogoljubom Jeftićem. Na ispraćaju iz Beograda sa železničke stanice Topčider desio se i zanimljiv susret kralja Aleksandra sa francuskim ambasadorom i otpravnikom poslova gospodinom Knobelom. Tada je Knobel rekao kralju Aleksandru, primetivši u njegovim rukama neku ozbiljnu štampu, da nije baš lako štivo za put. Kralj Aleksandar se samo na to nasmešio i rekao da se svakako raduje odlasku u Francusku jer će vidjeti par dragih prijatelja. A onda su mu zajedno predstavnici francuske ambasade odgovorili da oni znaju bar 42 miliona njegovih prijatelja koji mu se raduju u Francuskoj. Kreću vozom iz Beograda do Kosovske Mitrovice, od Kosovske Mitrovice prelaze u automobile i kreću preko Crne Gore, odnosno Cetinja, pa Miločera, zastaju u Cetinju gde kralj Aleksandar pokazuje knjeginji Olgi i knezu Pavlu gde je rođen, gde je odrastao. Onda u Miločaru kraljica Marija pokazuje njima gde se gradi njena vila. Odlaze u Herceg Novi i u Herceg Novom će se dogoditi jedno aj možemo reći, predskazanje ili, ajde kažemo, sumnje šta se može dogoditi kralju u Francuskoj, u manastiru Savina, o čemu imamo svedočanstva kasnije u intervju koje je davala i kraljica Marija, ali i sveštenstvo i dan danas to prenosi, može se reći, sa kolena na koleno tu priču. Jedini kralj koji je rođen na Cetinju i u rijeki Crnojevića u to vrijeme jeste upravo kralj Aleksandar, jer u to vrijeme kralj Petar prvi oslobodioc, on je boravio na Cetinju kod svoga tasta kralja Nikole. I kralj Nikola, naravno, i knjaz Danilo i ostali Petrović, oni su rođeni na Njegušima. A ovo je interesantno da je baš kralj Aleksandar objedinitelj oba dvije loze, da je on rođen tu na Cetinju. Kao stari kapetan duge plovidbe iz Boke Kotorske, kralj Aleksandar je želeo da u manastiru Savina upali sveću za svoje zdravlje, zdravlje svih putnika broda i zdravlje svoje dece. 6. oktobra ujutru viteški kralj Aleksandar je pred svoj kobni put u Francusku posjetio manastir Savinu. Najvjerovatnije je da je on u manastiru bio rano izjutra, oko 8-9 sati, jer je brod Dubrovnik trebao da isplovi iz luke Zelenjake u 15 do 11. Zatekavši u to vreme igumana manastira Savine, to je bio otac Teofila Danilovića, ušavši u crkvu, on je zapalio sveći i pomolio se za svoj put. Verovatno da je to jutro bila i neka služba, možda liturgija ili jutarnja služba, i na ovom mestu, po predanju, kralj Aleksandar je sedeo dok se molio, dok su njegove sveće gorele, i to mesto je ostalo ovdje obeleženo u manastiru Savinom kao mesto odakle je kralj krenuo na svoj kopni put. Također u manastiru se nalaze i sveće koje je kralj i njegova pratnja zapalila. To su 4 sveće koje su sa njim su bile kraljica Marija, princ Pavle i kneginja Olga. I simbolično ova sveća koju je zapalio kralj Aleksandar je ovdje obavijena crnim plaštom u spomen njegove pogibije u Marselju kad je stigao u Francusku. U manastiru Savina dogodilo se nevjerovatno predskazanje, o čemu je kasnije pisao mitropolit Dožić. Mi smo to naše uzbuđenje sakrili od kralja, da ga ne bismo one raspoložili na njegovom putovanju. Pošto smo ga ispratili do Dubrovnika, gde se ukrcao, ja sam se sa banom vratio i usput smo u kolima rđavo predviđali kraljevo putovanje. Naročito ovaj sudbonosni slučaj sa mrtvačkim zvonjenjem. Složili smo se da u životu ima često sudbonosnih zvukova, koje Bog otkriva ljudima, kao što je bio slučaj sa kraljem Aleksandrom u manastiru Savina. Predanje koje sam ja lično čuo ovdje u manastiru od crkvenjaka pokojnog Radeta Pestorića, koji je ovdje iz Kuta, govori o tome da to jutro kad je kralj došao u manastir Savinu, da je njega zatekao kaluđer ujutru, bili su tu, da li je bila služba, pošto su bili jutarnji časovi, i da u čast dolaska kralja ili kad dolazi mitropolita, obično se zvoni u njihovu čast. I da je kaluđer povukao to zvono i počeo da zvoni, međutim, nekad se dešava, eto, Bog zna po kakvom promislu, da je zvono zazvonilo opet mrtvački. I to pokušali su da zvone više puta, međutim svaki put je zvonilo mrtvački. To je ovako bila jedna sugestija igumanu da kaže kralju da ga zamoli da ne ide u Francusku, jer smatra da će nešto loše da se desi, možda čak i da ga ubiju. Kralj Aleksandar je krenuo na put 6. oktobra, ukrcavši se na razarač Dubrovnik, koji je bio jedan od nekoliko razarača koji je imala Kraljevska mornarica u tom periodu. I sa tim razaračem je otputovao do Francuske, do luke Marselj. Obaveštene službe su čak pominjale da postoje neke vesti da bi moglo doći do napada, odnosno do torpediranja broda usput. Tako da je rešenje nađeno u tome da se iskoristi brzina tog broda i da on maksimalno brzinom moguće maksimalno, normalno svaki ratni brod ne može dugo da plovi maksimalnom brzinom nego takozvanom marševskom brzinom, međutim oni su podesili tu brzinu tako da bude maksimalna moguća sa odgovarajućim gorivom koji je imao taj brod. Problem je bio što je na tom putu do Marseja razarač Dubrovnik morao da prođe praktično kroz italijanske teritorijalne vode, znači kroz Messinski prolaz i kroz prolaz Bonifacio između Sardinije i Korzike. I upravo na tom delu je pretila opasnost da Italija ili neko drugi, neka organizacija, izvrši napad na brod. Zanimljivo je da brod je išao u službenu posetu u Francuskoj, a nije nađeno rešenje da neki francuski brod dođe u Boku Kotorsku i prati taj razarač, nego je Francuska mornarica dočekala taj brod tek na granici svojih teritorijalnih voda, znači praktično neposredno pred samim Marsejem. Vreme na putu nije odgovaralo za brzu vožnju, bilo je dosta vetrovito, talasi su bili prilično veliki, nije bilo neko udobno putovanje. Međutim, prošlo je bez ikakvih incidenata i kao što sam rekao, pred Marsejom tamo sačekali su nekoliko razarača kraljevski brod Dubrovnik. Razarač jugoslovenske ratne mornarice Dubrovnik, na kojem se nalazio kralj Aleksandar, približavao se staroj marseljskoj luci. Kraljev lični sobar Zečević priprema pancirnu košulju da je kralj obuči ispod admiralske uniforme, što kralj odbija uz obrazloženje. Nema smrti do sudnjega dana. Zečević je ponovo molio kralja da obuče čeličnu košulju, barem iz opreza, te mu je priznao da je obećao kraljici da će mu obući pancir. Kralj ljutito odgovara: "Dobro, Zeko, zar te nije sramota? Idemo kod naših, kod Francuza." Zaista, naša, ali i francuska štampa je nedeljama ranije objavljivala članke o pripremama Francuza za veličanstven doček njegovog visočanstva kralja Aleksandra I. Karađorđevića. Međutim, bilo je i štampe koja je najavljivala mogući napad na kralja Aleksandra. Čak su i naglašavali da su ustaše ti koji će izvesti atentat. Članovi ustaškog pokreta se nalaze u tom trenutku u Francuskoj. Njihov put je bio vrlo dinamičan i naporan, iako su išli kopnom za razliku od kralja. Njih petorica su se našli 28. septembra 1934. godine na Ciriškoj železničkoj stanici. Kvaternik im je predočio pisano naređenje Ante Pavelića, u kome je kratko pisalo: "Izvršite bez pogovora sve što vam bude naredio donosilac ovog pisma, poglavnik." Zatim ih je upoznao sa planom putovanja, ali ne i sa detaljima samog atentata. Oni su tog dana poslepodne otputovali u Lozanu. Tamo su izvršili zamenu pasoša i umjesto mađarskih sada imaju čehoslovačke, za koje nije bila potrebna viza prilikom ulaska u Francusku. Napustili su Lozanu u dve grupe i u različitim pravcima. Jedna grupa odlazi u Aix-en-Provence, a druga za Pariz. Kod sebe atentatori ne nose oružje. Taj zadatak poveren je Stani Godini, dugo poznatoj kao Plava dama ili Lipa plavka. Na ovaj način, čak i da su uhapšeni, teško bi bilo povezati ih sa atentatom ili bilo kojim krivičnim delom. Grupa koja je ostala u Aix-en-Provensu imala je zadatak da pokuša atentat u Marselju. Tu grupu činili su Veličko Kerin, poznati pod nadimkom Černozemski, i Mijo Kralj. Za samo izvršenje atentata izabran čovjek koji nije bio Hrvat, dakle to je reč o Makedoncu Vladimiru Kerinu, Černozemskom, poznati uglavnom po tom pseudonimu, i Reč je o čoveku koji je inače ranije bio u unutrašnjoj makedonskoj organizaciji poznat po likvidacijama političkih neprijatelja, dakle profesionalni likvidator. On je bio nekoliko godina ili najmanje 2 godine je bio dakle u toj ustaškoj organizaciji, dakle zajedno sa njima bio i u Mađarskoj, Italiji, bio je dakle deo tog šire grupe koja će kasnije biti poznata po atentatu na kralja. I on je dakle odabran kao lice koje ima iskustvo i kao neko ko je bio zakletni protivnik, dakle da tako kažem, srpskog režima. Veličko Kerin se 1922. godine pridružio VMRO-u. Upisan je pod imenom Vlado Černozemski. Pripadao je organizaciji Ivana Vanča Mihajlova. Za vreme Velikog rata bio je u inženjeriji. Tu je naučio ponešto o tehnici i prošao obuku za upravljanje automobilom. Posle rata je radio kao vozač kod Ivana Mihajlova i zato je dobio nadimak Vozač. Učestvovao je u brojnim terorističkim akcijama usmerenim protiv Kraljevine Jugoslavije i u organizaciji je određen kao profesionalni ubica. U Sofiji 1928. godine ubija komunističkog zastupnika Dimu Hadžidimova. Osuđen je na smrt pod imenom Vladimir Dimitrov, rođen u selu Petric u blizini Štipa. Dobro mu dolazi opšta amnestija prema zakonu od 5. januara 1932. godine. Za jedno ubistvo publiciste Nauma Tomalevskog 1931. godine, sud u Sofiji osuđuje ga na doživotni zatvor pod imenom Vladimir Černozemski, ali koristi amnestiju prema istom zakonu. Nakon što je izašao iz zatvora 1932. godine, priključio se ustaškoj organizaciji u Italiji. Vlado Černozemski je bio fanatični nacionalista i idealni terorista. On je 1927. godine objavio vođama VMRO-a da želi da bude živa bomba. Imao je plan da ušeta u kancelariju Društva naroda u Ženevi i da se raznese, jer nije bio zadovoljan statusom Makedonije u njenim granicama. Naša policija u okvirima svojih mogućnosti i nekih pretpostavki, procena bezbednostnih koje je imala je trebala da pošalje tih nekih 40 naših agenata u Marsej, da budu jedna vrsta i prethodnice i zaštite kralja Aleksandra. I to je po proračunima koštalo tih nekih $40.000, oko čega se digla bila čitava pompa koliko je to skupo. Ono što je bitno danas reći da to moramo da konvertujemo i da to nisu današnji $40.000, pa sada vi koji gledate kažete pa da, to nije ništa veliko. Kada bi konvertovali u današnju vrednost novca, verovatno bi to bilo više od pola miliona evra koliko je to tada iznosilo. I onda dolazi do te odluke gde kogod daje, po jednoj se kaže da je to bio Uzunović, predsjednik vlade, po drugoj ministar unutrašnjih dela Živojin Lazić, da su oni rekli kralju Aleksandru da je to preskupo i da ne znaju šta da radimo oko slanja policajaca. Onda je kralj Aleksandar, takav kakav je bio, naravno presekao, zvao je francuskog ambasadora, pitao ga je da li će francuska policija preuzeti obezbeđenje na njegovom putu ka Parizu, jer to nije bilo prvi put. isto nešto što je zbunjujuće. Ovo jeste bila prva zvanična poseta kralja Aleksandra. Kralj Aleksandar je putao nebrojeno puta za Pariz. Danas već svi znamo da je imao i vanbračnu ćerku za koju je znala i kraljica Marija, kaže da je slala redovno i poklone tom detetu i da su trebali i ovaj put da se susretnu u Parizu. I taj svaki put kad je odlazio, francuska policija zaista ga je čuvala. Ali su okolnosti ovaj put bile drugačije, bezbednostne procene su bile drugačije. Vladeta Milićević je odneo čitav jedan fotoalbum Ustaša u Pariz gde je pokazao i rekao ovo su potencijalni atentatori i da treba da se malo bolje vrši kontrola na granicama, što oni apsolutno nisu činili. Ali taj trenutak kada kralj Aleksandar traži zaštitu i francuski ambasador se zvanično prihvata toga, to je moment kada je Francuska trebala, ona jeste preuzela odgovornost, ali nikada nije odgovarala Jugoslaviji kao manjoj zemlji, kao kako će se ispostaviti kasnije zemlju na koju su oni gledali kao jednu od svojih koloni. I biće dalje, odnosno nadalje priče o ovim epizodama o odnosu francuske policije, francuske države prema Kraljevini Jugoslaviji, ali možemo reći da je ovo jedan isto početak, kao kad smo tražili tamo početak atentata u Marseju. Ovdje možemo da kažemo da je ovo početak svih grešaka francuske policije koji će se dogoditi do tog kobnog 9. oktobra. Ubistvom kralja Aleksandra postojale su različite teorije. Da uvek je bilo jasno da su atentat na kralja Aleksandra u Marseju organizovale Ustaše. O tome je pisao i Ante Pavelić u svom romanu Lepa plavka i da su egzekutori bili iz najčuvenije terorističke organizacije 20. veka, VMRO-a, makedonske, probugarske, revolucionarne organizacije, čiji ubica je i lično ubio kralja Aleksandra. Mijo Kralj je kao 26-godišnji seoski momak iz Hrvatske gotovo sasvim slučajno postao ustaša. Godine 1923. u jeku svetovske ekonomske krize on je ilegalno prešao preko granice u Austriju, u potrezi za poslom, i tamo je uhapšen. U zatvoru mu je jedan od zatvorenika savjetovao da se obrati za pomoć Ivi Perčeviću. Ovaj ga je stvarno oslobodio i uputio u Mađarsku, gde je dospeo u logor Janka Pusta. Ovde je kralj u početku obavljao proste poljske radove, a kasnije su ga osposobili da radi kao automehaničar u Budimpešti. U jeseni 1934. godine on se nalazio u Nađkanjiži zajedno sa drugim ustašama. Kralj je više puta učestvovao u ilegalnom prebacivanju oružja i municije preko jugoslovenske granice. Njegov najveći podvig bila je priprema eksplozije u policijskoj stanici u Koprivnici u leto 1934. godine, što je izveo sa ustašom Premecom. Ova grupa dobila je posljednje instrukcije 8. oktobra. Tada mi je konačno saopšten plan ubistva kralja Aleksandra, koji je bio vrlo jednostavan. Černozemski je dobio zadatak da ubije kralja Aleksandra, dok je Mijo Kralj trebao da mu pomogne u bekstvu. Ante Pavelić, Stana Godina i Veličko Kerin Černozemski tog dana odlaze u Marselj kako bi na licu mesta odredili najpogodnije mesto za izvršenje atentata. Atentat na kralja Aleksandra je planiran i pripreman. Ne toliko tajan, ali svakako usaglašen od strane pojedinih državnih i nedržavnih kolektiviteta. Izvršioci su se služili osmatranjem u svim fazama pripreme realizacije napada. Informacije o sistemu zaštite, trasi kretanja, kao i nemarnost u sprovođenju mera zaštite određivali su vreme, mesto i način izvršenja atentata. Bilo je više atentatora ustaša i VMRO-ovaca, a odabran je, znači, kao osoba koja će to učiniti Černozemski. Član VMRO-a koji se nije prezivao Černozemski, nego bio Veličko. Naziv je dobio Černozemski zato što je u okviru VMRO ubio više članova za koje su smatrali da su neposlušni, ili da su izdali tako u tom smislu. Na dan atentata utorak 9. oktobra, černozemski Mio Kralj, prema naređenju koje su dobili od kvaternika, samo veče pre, već u 7 sati bili su u hotelu Negre Kosta, sa crvenim koferom koji su doneli Paveliću. Došli su u sobu u kojoj su bili Pavelić i Stana Godina. Pavelić je zaključao vrata i ključaonicu prekrio noćnom košuljom kako bi onemogućio da neko viri u sobu. Ispod kreveta izvadio je oružje i svakome dao po jedan pištolj Mauser C96 i po jedan pištolj Volter PP, okvire sa municijom, 2 ručne bombe i 1500 franaka. Koliko je atentat na kralja Aleksandra bio ozbiljno planiran, govore nam i detalji vezani za oružje. Atentatori su bili opremljeni najnovijim pištoljima, Mauserima C96 model 32. Ovo što ja držim u rukama je prva verzija pištolja, Mauser C96, 1896, tada je konstruisan. Ovaj pištolj je dugo vremena bio statusni simbol čak i kod naših oficira. Recimo, pre Prvog svjetskog rata njegova cena je bila nekih 5 prosečnih plata, što danas kada bi konvertovali, znači iznosilo bi preko 3000 evra. Revolucionarno u svakom smislu, ne samo što su ga nosili eto i revolucionari, nego je čitav njegov dizajn, čitav pištolj koji je bio poluautomatski, a konkretno M32 bio automatski model. Njih je, kao što smo rekli u prethodnim emisijama, nosila Plava dama, Stanka Godina, i tako je otklonila sumnju da se oni povežu sa samim atentatorima. Tokom razvoja ovog oružja, odnosno on se proizvodio od 1896. pa sve do 1939. godine, imali smo nekoliko varijanti ovog modela. Karakteristična je Mauser koji je bio u kalibru 9 mm, zato što su tokom Prvog svjetskog rata, da ne bi grešili, na rukohvatu bili urezivali broj 9, to je značilo 9 mm, i kažem kasnije kada dolazimo ovaj model M32, on je imao okvir koji se stavlja ovdje ispred oraza. Okviri su bili od 10 i od 20 metaka. Kod samog černozemskog po izvršenju dela pronašli su dva okvira od 20 metaka i dva od 10. Jedan je iskoristio, drugi je bio stavio, već zamenio je okvir, drugi je stavio u pištolj, ali nije stigao dalje, nastavi svoj krvavi pir. Zašto je stavljao okvir od 10 metaka? To je jedno praktično pitanje koje su kasnije i same devojke koje su radile u prodavnicama gdje je kupao odelo svedočile da je on najviše prilikom kupovine odela obraćao pažnju na unutrašnji džep. Da bi mogao da stavi unutrašnji džep, on je stavio okvir od 10 metaka koji nije mu štrčao, odnosno mogao je lepo da ga stavi unutrašnji džep. Da je stavio okvir od 20 metaka, sa njim bi sigurno imao veću sigurnost u izvršenju dela jer bi imao još dodatnih 10 metaka za pucanje, ali ne bi mogao da ga stavi u unutrašnji, kažem, džep sakova. Šta je još interesantno za ovaj pištolj, bar meni je interesantno iz ove istorijske priče o naoružanju, da je prilikom promocije ovog naoružanja lično sa njime pucao car William II. I to je pucao na razdaljini od 400 metara, on je imao nastavak drveni kundak, na nišanu možete vidjeti da čak ima do 1000 metara. Naravno, pištolj, kao i svaki pištolj, najbolje dejstvo što se vidjelo i u ovom slučaju marsejskog atentata, negdje ostvaruje do 10 metara, 10 do 15 metara. Černozemski, nažalost, je prišao mnogo bliže, on je u kralja pucao sa nekih 4-5 koraka, dok jedna od rana je čak u blizini negdje je izvršena od 10 do 15 cm. To smo pričali na rekonstrukciji da se moglo vidjeti od barutnih gasova, odnosno vatre koja je izlazila na usta cevi, da mu je zapaljen mundir, što znači da je bilo ispod 10 cm. Pištolj je bio čak naslonjen na kralju. U 10 sati, u pratnji hotelskog nosača, svi su napustili hotel i uputili se prema autobuskoj stanici. Mio Kralj i černozemski su se vratili u hotel Modern, gde su u 11 sati obedovali i platili sve račune, uključivši i unapred plaćene troškove za utorak i sredu. 10. oktobar u 13 sati napustili su Aix-en-Provence. U 14 sati stigli su u Marselj. Šta za to vreme radi policija? Da li su oni imali neke informacije i saznanja o pretnjama po kraljev život? Jedina žena u toj organizaciji terorističkoj ili revolucionarnoj, kako je možemo nazvati, je bila Stana Godina. Stanu Godinu su, pa do 90. ja mislim i 6. godine, nazivali samo Lepa Plavka. Tom imenu je ponajviše kumao Ante Pavelić, koji je napisao jednu knjigu koja se upravo tako zove Lepa Plavka, i njom se bavila čitava Evropa nakon atentata. Ona je odigrala jednu jako značajnu i veliku ulogu u tom atentatu, tako što je prenela oružje od Trsta do Aix-en-Provence. Imala je 26 godina, kažu da je bila izrazito lepa žena. Mi nemamo sačuvanje njene fotografije, kao što to nemamo ni u slučaju Petra Oreba. Pa čak kod Spasoje Stejića, mislim da smo u prethodnoj verziji tog filma mi i otkrili kako je Spasoje Stejić izgledao. Posle, ne znam, 10 godina pretrage za njegovom fotografijom smo je pronašli u arhivi dvora, Belog dvora na Beogradu. Stara Godina je glumila da je u drugom stanju, nosila je i vukla te kofere sa oružjem i sa municijom, i na taj način je omogućila atentatorima da se slobodno kreću po teritoriju i Francuske, jer nisu imali kod sebe naoružanje, tako da čak i da ih je legitimisala policija, oni bi možda mogli odgovarati, ali to ja mislim da bi se teško ustanovilo da imaju falsifikovane čehoslovačke pasoše, koje je opet radio Anton Godina, suprug Stane Godine Lepe Plavke, koji je interesantno radio falsifikovanje dokumenta i za bandu Al Caponea. Znači, on nije bio u tom nekom vrhu organizacije Al Caponea, ali radio je dosta toga za njih, opet kažem sve vezano za papire. Lepa Plavka je nakon atentata u Marseju nestala. Tek 1996. godine je supruga Eugena Dide Kvaternika, Marija Kvaternik, u jednom intervjuu govorila da nema sumnje oko toga koja je bila Lepa Plavka, da je njen suprug često pričao o tome i da je to Stana Godina. Da bi pronašli ubicu vrhunskog kova i da bi rešili to pitanje koje su imali u prethodnom pokušaju iz 1933. godine, a koji se ispostavio loš kada su izabrali Petra Oreba, Pavelić se konsultovao sa Vančom Mihajlovom i pitao ga je šta on misli kako da pronađu tog atentatora. Onda je on rekao da jedini čovjek za koga garantuje i koga će ustupiti Paveliću je njegov vozač Veličko Kerin, poznatiji kao Černozemski. Černozemski, na bugarskom znači crna zemlja, on je, kažu, svoje protivnike, odnosno one koje je on obeležavao da će ih ubiti, lako slao u crnu zemlju ili pod crnu zemlju. On je do tada imao nekoliko ubistava, bio je 2 puta osuđen, jednom na doživotnu, drugi put je bio osuđen na smrt, ali ga je ta neka rehabilitacija koja se dogodila u Bugarskoj oslobodila. On je čak u jednom trenutku predlagao 27. godine da ode u Ženevu i da se opaše eksplozivom, raznese tamo u društvu. Pošalje poruku bugarskog naroda kako oni nisu zadovoljni rešavanju statusa Makedonije, što bi bila, recimo, preteča kasnijeg ovog terorizma koji se pojavio nakon 2000. godine, verskog terorizma. Uglavnom, moramo još jednu stvar koja je jako bitna navesti za Velička Kerina. On je svakako bio ono što su tražili, čovjek koji je spreman bio da da svoj život, ali će ostaviti jedan gorak ukus te njihove, nazovimo je, pobede, mislimo o Ustašama, o Hrvatima, jer to delo ipak nije izvršio Hrvat. i izvršio je Bugarin. Dalje, još jedna stvar koju kažu da je u vezi opet sa ovom plavom damom koju smo spomenuli, koji je njen značaj bio, negde u historiografiji je trago da je ona odradila dvojak posao, odnosno da je prenela oružje, ali da je ona bila zadužena i za kontrolu Velička Kerina Černozemsku. Njega je Eugen Dido Kvaternik nije mogao da kontroliše. Zbog toga je u Aix-en-Provensu bio i Pavelić. I mi smo o tome pričali u prethodnim emisijama, pa evo i ovoj. I to retko ko kaže baš tako. Da, Pavelić je bio tamo. To možemo da potvrdimo i sa njegovim izjavama koje je on dao, odnosno iskazima koje je dao francuskim istražiteljima nakon atentata u Marseju. S tim što je Ante Pavelić rekao da je privatno bio u Aix-en-Provensu do 6. oktobra, nakon toga se vratio u Italiju. Znači, uloga Lepe Plake bila da ga kontroliše i to da ga kontroliše svojom lepotom, jer je Veličko Kerin izuzetno voleo žene. I kažu da je ona uspevala da ga negde drži pod kontrolom i da ga je ona sve vreme kuražila i govorila mu kako to što radi je izuzetno veliko, da je on istorijska ličnost, da će time, ne znam, generacije buduće pokoljenja slaviti njegova dela. Ipak, služba državne bezbednosti dobija određena saznanja. Vladeta Milićević, koji je bio zadužen za kraljevu bezbednost, na tom kobnom putu za Francusku piše: Kada sam po naređenju Živojina Lazića, ministra unutrašnjih poslova, stigao u Pariz, znali smo da su Ustaše već na francuskoj teritoriji, ali nismo imali preciznije informacije o njihovoj taktici, niti smo mogli da pronađemo makar jedan podatak koji bi nam omogućio da im otkrijemo trag. Tek kada je to bilo isuviše kasno, utvrdili smo da su u Francusku došle dve grupe Ustaša. Kao i da se oni nisu rasporedili u Marselju, gde je bilo predviđeno izvršenje atentata, već u drugim mestima. Informacije koje su dobijali nisu bile potpune i dovoljne za reakciju na stranom tlu. Francuska policija pak ne sarađuje u punom obimu sa jugoslovenskom službom, a naši policajci nisu otputovali u Francusku zbog visokih troškova. Ako imamo u vidu i, da kažem, tu nekakvu promenu spoljno-političke orijentacije kralja Aleksandra prema Nemačkoj, onda, ajde što kaže, ja zaista ne volim teorije zavere i ne volim da sada na osnovu toga, dakle, nemamo dovoljno elemenata da zaključimo da je Francuska bila umešana u atentat na kralja Aleksandra, ali, da kažem, prosto jedan bagatelišući odnos prema svim informacijama koje su dolazile, na to da se na kralja sprema atentat. Bilo je još ustaških atentata na kralja Aleksandra koji nisu uspeli, ali atentat u Marseju je uspeo. Mnogi su za taj krvavi ishod optuživali i obezbeđenje francuske policije. Vladeta Milićević jedan svoj izveštaj završava rečenicom: Bilo bi dugo izlagati sve mere koje sam preduzimao danju i noću, jureći sam jer nisam nailazio na potporu kod ovdašnjih vlasti, što je bilo poznato kraljevskom poslanstvu. Da francuska policija zaista nije mnogo marila za pretnje na koje su ukazivale jugoslovenski kolege, govori i dr. Milan Stojadinović u svojim memoarima Ni rat, ni pakt. U jednom delu svoje biografije on opisuje jedan vrlo interesantan razgovor koji je vodio nekoliko godina nakon atentata sa Levisom Geraldom, britanskim inspektorom obaveštajicem, koji je baš tih dana kada je izvršen atentat boravio u Parizu. On je Milanu Stojadinoviću ispričao sljedeću situaciju. Samo neki dan pre 9. oktobra sa kolegom iz pariske policije, on je bio u poseti Louvru. Tom prilikom je na ulazu primetio jednu sumnjivu grupu ljudi koji pričaju nekim stranim jezikom, a kada su im se malo približili, oni su se naglo udaljili. Iskusnom engleskom obaveštajcu to je zapalo za oko i oni mu se učiniše veoma sumnjivim, pa on predloži francuskom kolegi da ih eventualno legitimišu. Taman posla, pa Pariz je pun turista, kad bi svakog legitimisali. Da li vi znate da za koji dan dolazi jugoslovenski kralj? Ovi ljudi mi se čine sumnjivim. No, Francuz više nije hteo ni da sluša svog kolegu iz Londona, a Gerald je sve do svoje smrti ostao uveren da su upravo ti ljudi bili atentatori na kralja Aleksandra. Ono što je, dakle, neobično je to da su francuske vlasti prilično se nonšalantno ponele prema i pretnjama koje su mogle da uoče od ustaške organizacije, odnosno onim informacijama koje im je jugoslovenska policija dala. Tako da čitav događaj na neki način govori o nizu propusta koje je francusko obezbeđenje, francuska policija učinila. Kralj Aleksandar iz Zelenike isplavljava 6. oktobra 1934. godine. Kraljica Marija odlazi vozom ka Parizu, dok se knez Pavle i knjeginja Olga vraćaju za Beograd. Interesantno je da tokom puta od Zelenike do Marsejske luke neki mornari koji su posluživali kralja Aleksandra su svedočili kasnije da je kralj Aleksandar tokom čitavog tog puta nešto pisao, da su stizali telegrami na brod. Nakon atentata od tih papira ništa nisu pronašli. Jedino što je ostalo zapisano sa broda jeste taj govor koji su pronašli kasnije u džepu, unutrašnjem džepu mundira kralja Aleksandra, koji on nije stigao da pročita, ispred spomenika stradalim Francuzima na Solunskom frontu. Šta je najveći problem u obezbeđenju kralja Aleksandra prilikom njegovog prekratkog boravka u Marseju? Ključno da bi razumeli, odnosno kako smo i mi došli do ovih saznanja, jesu skice francuske policije originalne iz 1934. godine kako je trebalo da izgleda obezbeđenje kralja Aleksandra. Prvo što treba da znamo jeste da je predviđeno da se kralj Aleksandar prevozi u blindiranom, zatvorenom automobilu. Drugo, pored automobila su trebali sa jedne i sa druge strane da se nalaze motocikli, njih ukupno 10, koji bi štitili neposredno okruženje kraljevog automobila. Zatim gust špalir policajaca sa jedne i sa druge strane koji su trebali da razdvoje masu na bezbedno odstojanje od automobila, to je iznosilo neki 10-tak metara, a one konjanici koje ste vidjeli na snimku, oni su trebali da se nalaze u obezbeđenju ministra spoljnih poslova Bogoljuba Jeftića. Znači, to je neki treći automobil, četvrti od tog prvog automobila, kako danas to nazivaju VIP automobil. Onda dolazi do... Je bio čovek koji je imao 72 godine. Mi ne znamo njegovo zdravstveno stanje, prateće bolesti, znači, koje je eventualno imao u tim godinama, koje su mogle da dovedu do ubrzanja smrtnog ishoda. U isto vreme u bolnici Michel Levi operisali su teško ranjenog generala Josefa Žorža. Generala je pogodilo više metaka u grudni koš, obe nadlaktice i stomak. Nakon nekoliko hitaca koje je atentator uputio ka kralju Aleksandru, general Žorž kreće ka atentatoru s namjerom da ga razoruža, međutim Černozemski je brži. Okreće Mauser ka generalu i ispaljuje 4 hica u njega. Uspešna operacija, snažna fizička konstrukcija, ali i prvenstveno orden Svetog Save, učinili su da je general Joseph Žorž uspeo da preživi napad. Naime, jedno od zrna koje bi verovatno smrtno pogodilo generala Žorža udarilo je u orden Svetog Save i spasilo mu život. Nakon što su lekari konstatovali smrt kralja Aleksandra tu u Marsejskoj prefekturi, njega su postavili na jedan dvosed, prekrili su ga nekim prekrivačem, ostao je u toj admiralskoj uniformi koju je nosio u trenutku smrti i čekao se dolazak kraljice Marije. Nisu ga ni preslačili, niti su radili odliv njegovog lica i desne ruke kakav je bio običaj, kažem sve dok kraljica Marija nije došla iz Pariza u Marsej. Kraljica Marija je doputovala iz Pariza u Marselj sljedećeg dana, 10. oktobra, kako bi prisustvovala ispraćaju kovčega sa telom supruga iz iste one luke u koje je samo dan ranije veselo koračao kralj Aleksandar I. Ministar dvora Antić imao je tu tešku dužnost da kraljicu doprati iz Pariza do tela njenog mrtvog supruga. Kada sam stigao u pratnji kraljice u Marseljsku prefekturu gdje je ležao mrtav kralj, bilo je rano jutro. U prefekturi, sem naših pratilaca kralja, nikog drugog nije bilo. Posle kraljičinog prilaska ubijenom kralju i poklona njegovoj seni, kraljica se povukla u svoj apartman, ubijena tugom i umorom. Čim se malo odmorila, imao sam posla sa njom da odgovorim na izjave saučešća, koje su je bile upućene. Vraćajući se posle toga u veliku dvoranu gdje je ležalo kraljevo telo, video sam 2 vestalke u crnim haljinama i velu, u jednoj od susjednih odaja kraj koje sam prolazio. To su bile knjeginja Jelena i knjeginja Ksenija, kraljeva sestra i kraljeva tetka. Do dolaska kraljice svakako da nisu puštene da priđu kraljevom telu, koje nije bilo ni balzamovano, ni opremljeno za odar. Oko 8 sati uzeta je maska glave i kraljeve desne ruke, a zatim je izvršeno privremeno balzamovanje njegovog tela. Oko 11 sati po naređenju kraljice Marije, kralj je obučen u pohodnu generalsku uniformu. Istog dana uveče u Pariz je doputovao i kraljev najstariji sin, prestolonaslednik Petar II, budući kralj Kraljevine Jugoslavije. On je odseo u stanu poslanika Spalajkovića, gdje je sačekao kraljicu majku sa kojom je otputovao vozom za Beograd. Desetog oktobra kovčeg sa kraljevim telom ukrcan na brod, stavljen je na lafet krmenog topa broje 4 i tako je razarad Dubrovnik krenuo nazad na put u domovinu. Međutim, za razliku od putovanja za Marsej, on je sad imao vrlo jaku pratnju, 2 francuske krstarice i 2 velika razarača su bila u pratnji, a na ponovo prolazu kroz italijanske teritorijalne vode pratnji se pridružila jedna italijanski sastav od 1 lake krstarice i 8 razarača. O samom atentatu znate već više nego dovoljno, to su izvršile ustaše pod patronatom Mussolinija i sama ova pratnja, čak davanje počasti Italijana je jedan vrlo licemerni čin. Razarač Dubrovnik je sa telom kralja Aleksandra doplovio u Split. Pred Splitom je bila i britanska flota, nekoliko njihovih vojnih brodova i nekoliko francuskih brodova se tu našlo. Naravno i brodovi kraljevske mornarice, nekoliko hidroaviona je sa crnim plamencima, to su one dugačke zastavice. Taj doček u Splitu je bio vrlo svečan. Brod je pristao uz gat majora Stojana. Taj gat je nosio to ime od 1918. godine, jer se na tom gatu prvi bataljon srpske vojske pod komandom majora Stojana Trnokopovića iskrcao na tom gatu i od tada je nosio taj naziv. Na tom gatu je za ovu priliku dočeka preminulog kralja urađen jedan odar. Sa broda su oficiri kraljevske mornarice izneli kovčeg sa njegovim telom, položili taj odar, tu su održani govori. Odmah preko puta tog gata je železnička stanica i odatle je preneto telo na voz. Na slikama se vidi velikim slovima ispisana parola, navodno posljednje reči koje kralj Aleksandar izgovorio na samrti: "Čuvajte mi Jugoslaviju." Protokol je zahtevao da se kovčeg sa telom kralja preda vladi Kraljevine Jugoslavije. To je učinio zapovednik razarača kapetan Grubišić. U Splitu je održano opelo za kralja, a zatim je kovčeg u pratnji građana prebačen u voz za Beograd. Taj poslednji, nazovimo ga tako, put kralja Aleksandra kroz svoju zemlju, kroz Kraljevinu Jugoslaviju, je počeo tako što je Dubrovnik, razarač na kom se nalazio kovčeg sa telom kralja Aleksandra, pristao u Split. U Splitu je bio organizovan jedan pomen, moleban za kralja Aleksandra i tu je zaista izašlo mnogo ljudi koji su u tom nekom mimohodu prošli pored kovčega sa posmrtnim ostacima kralja Aleksandra. Zatim je kovčeg prevezen do Zagreba, gde su ga ukrcali na voz. Taj voz je bio dekorisan posmrtnim vencima. Na frontu lokomotive nalazile su se ispisane reči: "Čuvajte mi Jugoslaviju." Otpravnik ili komandant voza bio je, verovali ili ne, pukovnik Dražan Mihajlović. U nekoj centralnoj kompoziciji tog voza bili su smešteni sveštenici Pravoslavne crkve koji su na svakoj stanici od Zagreba do Beograda stajali i držali pomen. U mestu Ličke vrhovine je došlo i do manjeg sukoba kada su se, ajde kažem, sporečkali Srbi i Hrvati. Jedan od Srba se okrenuo prema Hrvatima i rekao: "Šta ste vi, vođe, došli, vi koji ste ga ubili?" I onda je, kažem, gotovo došlo do fizičkog sukoba. Pukovnik Dražan Mihajlović je prekinuo taj moleban, taj pomen i naredio da voz nastavi dalje. Ovo je verovatno, nevjerovatno, sigurno najveća sahrana u istoriji Jugoslavije i Srbije. Kasnije mi imamo tu sahranu Josipa Broza Tita, koja je verovatno po broju i bila veća, i država je bila veća po broju stanovnika odnosno na 1934. godinu, ali tu možemo vidjeti iz svedočanstva ozbiljnih ljudi, možda i nekih najozbiljnijih koje ja poznajem. U svom romanu Kovčeg komedijant, gospodin Predrag Marković piše upravo o tome kako su Josipa Broza Tita namjerno preneli u Ljubljanu, a sa njim zajedno je otišlo kompletno osoblje lekara iz Beograda, čak su opremu medicinsku nosili u Ljubljanu, jer Ljubljana nije bila bolja bolnica nego što je to bila, recimo, Vojno-medicinska akademija, da bi, kada dođe do njegove smrti, a već se znalo da je neminovno i da je tu, mogli da isceniraju istu sahranu kao što je bila sahrana kralja Aleksandra. I analizirajući sada, da se ne bavimo time, ali analizirajući vladavinu Josipa Broza Tita, vi možete vidjeti da je on zaista previše stvari prekopirao od kralja Aleksandra, uključujući i tu smrt. Čak imamo i to jedno svedočanstvo da je Aleksandar De Rocco ustao i po svedočanstvu njegovih prijatelja ugasio televizor kada se prenosila sahrana Josipa Broza Tita uz rečenicu: "I ovo je ukrao kralju Aleksandru." Znači, jedna spontana sahrana kao što njegov je zaista bila najveća i ono što su ustaše mislili da će uraditi ubistvom kralja Aleksandra, da će rasturiti tu zemlju, mogli su vidjeti već na tom povratku kralja Aleksandra, kažem, njegovom posljednjem putu kroz Jugoslaviju, da su se prevarili i da je on mrtav bio veći od njih i da je mrtav bio veći kohezivni element nego što su oni živi mogli da izvrše to, ajde kažem, rasturanje zemlje. Voz je stigao u Beograd 15. oktobra oko ponoći. Svi zvaničnici dočekali su na velikoj hladnoći svoga kralja. Tu su bili knez Pavle, predsjednik vlade Uzunović, patrijarh srpski Varnava, gradonačelnik Beograda Nešić, namjesnici senatora dr. Denko Stanković i ban Savske banovine Ivo Perović i drugi. Iza njih je dvostruki špalir postrojene garde, Sokola i patriotskih udruženja. Trotoare oko železničke stanice, trg i okolne ulice ispunilo je više od 100.000 ljudi. Čitava zemlja bila je u Beogradu. Mnogi seljaci su putovali po 100 kilometara na konju, a mnogi pešice samo da bi odali posljednju poštu svome kralju. Svi prisutni su uglavnom pustili bradu u znak žalosti od dana ubistva. Crne zastave su se vijorile čitavim gradom. Nije postojalo izloga u Beogradu koji nije imao kraljev portret obavijen crninom. U državi je odmah proglašena šestomesečna žalost, koja je trajala od 9. oktobra do 9. aprila sljedeće godine. Od toga je 6 nedelja ili 40 dana bila duboka žalost. Državna žalost obeležena je na uobičajen način. Za vreme duboke žalosti istaknute su na svim predstavništima državne zastave na pola koplja. Službenici su nosili uobičajene znake žalosti, crne kravate i flor na levoj ruci. Sva akta državnih nadleštava imala su crni okvir i pečat od crnog voska. Vojna lica, oficiri i podoficiri nosili su crni flor i u vreme duboke žalosti nisu smeli da posećaju pozorišta, operu, bioskope, koncerte i lokale u kojima svira muzika. Vojna lica koje su imala radioaparate za vreme žalosti mogla su da slušaju program samo u zatvorenim prostorijama. Pored fotografija koje su ostale kao spomen na tu veliku sahranu, kažem najveću, verovatno ikada u istoriji Srbije i Jugoslavije, sahranu kralja Aleksandra, do pre par godina bila je nepoznanica, odnosno tajna, da postoje i radio zapisi iz crkve sa ulica glavnog grada, sa ulica Beograda, i pre nekoliko godina su naši istraživači uspjeli da pronađu te tonske zapise, verovali ili ne, ali u jednom nemačkom radiju. I u tim zapisima možete osjetiti na jedan, ajde kažem, realističniji način kako je ta sahrana izgledala. Prenosimo opelo blaženo počišćem viteškom kralju Aleksandru I. Ujedinite. Legendarnim viteškim kraljem mučnikom. Slava viteškom kralju Aleksandru I. Ujedinitelju. U trenutku ubistva kralja Aleksandra, njegov sin, kralj Petar II, dolazi na vlast, znači postaje kralj sa nepunih 11 godina, ali pošto je i Ustavom i dvorskim pravilnikom bilo predviđeno da umjesto njega vladaju namjesnici, u kabinetu kralja Aleksandra pronađen je testament po kom su za namjesnike određeni knez Pavle kao glavni namjesnik, Ivo Perović i doktor Radenko Stanković, osnivač Medijskog fakulteta. To je u prvi mah ovako izazvalo, pa može se reći, popriličan šok u Srbiji, pa i čitao Jugoslaviji, jer u tom namjesništvu nije bila kraljica Marija. Negde i predsjednik vlade Uzunović se nije slagao sa tim testamentom, smatrao je da je i on trebao da bude tu i počele su špekulacije i govorkanja da je tu došlo do falsifikata. Posebno ako se uzme u obzir da je knez Pavle prvo zvao generala Petra Živkovića, pa onda Uzunovića i ostale članove, odnosno ostale namjesnike, da im je to saopštio na kraljevskom dvoru, kažem, uz prisustvo komandanta garde. Međutim, ako pogledate te nego brojne fotografije iz arhive kralja Aleksandra, vi možete vidjeti zaista da posle članova njegove bliske porodice, on najviše fotografije ima upravo sa knezom Pavlom. I da je negdje i obrazloženje tog testamenta kasnije bilo da je on želeo da se kraljica Marija posveti deci, a da knez Pavle vodi državu do punoletstva kralja Petra. Nažalost, Drugi svjetski rat koji je došao je ubrzao puč 27. marta, podsjetit ću se, ubrzao taj prelazak vlasti na kralja Petra II. I on, iako nije bio u tom trenutku punoletan, je preuzeo, proglasio se punoletnim, preuzeo je vlast i preuzeo vlast u verovatno najgorem trenutku istorije Srbije, kako je kralj Aleksandar nakon smrti dobio onu titulu ujedinitelj, njegov otac je dobio titulu oslobodilac, nažalost negde nezvaničnu titulu koju nosi kralj Petar II. Bio je kralj jedne nesreće ili kralj bez zemlje. On se vrlo brzo morao evakuisati iz Jugoslavije i nikada više se nije u nju vratio. 6. februara 1936. godine sud u Aix-en-Provenci obnovio je proces sa učesnicima marseljskog atentata. U optužnici koja je podneta sudu, uporedo sa imenima kralja Pospišla i Rajića, pominjala su se imena Pavelića, Kvaternika i Perčevića, kojima je suđeno u odsustvu. Tokom dalje sudske rasprave, koja je trajala 7 dana, njihova imena više nijednom nisu izgovorena. Na suđenju je pozvano 66 svedoka. Većina se nije ni odazvala. Sve su to uglavnom bili svedoci koje je pozvala odbrana. Najveći protest branioca izazvalo je odsustvo svedoka Kalja, načelnika službe bezbednosti u Marselju. Njegovo odsustvo bilo je pravdano bolešću. Saslušanje optuženih i izjave svedoka nisu otkrili ni jednu novu činjenicu bitnu za dalje tok suđenja. Uveče 12. februara 1936. godine sud je izrekao presudu. Nakon okončanja procesa proglašeni su krivima za ubistvo kralja Aleksandra I. Karađorđevića, za ubistvo Luisa Bartua, ministra Francuske, za pokušaj ubistva generala Žorža. Optuženi Mijo Kralj se proglašava krivim za svesno pomaganje izvršiocima, kao i za pokušaj ubistva policajca Gala. Sva trojica se proglašavaju krivima i za služenje lažnim pasošima. Zbog olakšavajućih okolnosti, sva trojica, Mijo Kralj, Ivan Rajić i Zvonimir Pospišal, osuđeni su na doživotnu robiju sa prisilnim radom i na plaćanje sudskih troškova. Posebna odluka suda za optužene u odsustvu glavnih organizatora atentata Eugen Kvaternik, Ante Pavelić, Ivan Perčević. Proglašavaju se krivima da su 1934. godine organizovali atentat na kralja Aleksandra, Sud u Eksu ih osuđuje u odsutnosti. Sva trojica se osuđuju na kaznu smrti i zaplenu njihove celokupne imovine u korist države. Samo suđenje možemo da kažemo da je bila više farsa i komedija nego što je bilo pravo suđenje. I mislim da i danas Francuzi kada to proučavaju mogu da vide da im to ne može da služi na čast jer jednostavno to se nije temeljno ni na kakvom pravu nego je to više. Znate, izvršena je skroz jedna vrlo da kažem, politički mudra zamena teza. Umjesto da im se sudi za krivično delo teškog ubistva sa predumišljajem, zašto je bilo osnovnih dokaza, oni su jednostavno proglašeni nacionalnim herojima, jer njihov advokat koji je inače bio poznati katolički vernik i vrlo je to umješno radio, znate. I on je rekao da oni nisu jednostavno u Kraljevini Jugoslaviji imali nikakva, katolici, da nisu imali nikakva prava, da su se oni pojavili kao borci za slobodu, kao narodni heroji, da njih treba poštovati. Dakle, on nije njih prikazivao kao teroriste, kao ljude koji su izvršili krivično delo naprotiv. Naravno, njemu je bilo u cilju da se to suđenje što više odugovlači, da dođe do njegovog odgađanja, iz prostoga razloga. Znate, je poslije izvršenog krivičnog dela najvažnije da se prođe dosta perioda jer i onda se mnogi dokazi zaborave, mnogi se potiru, a i oštrica samoga gneva naroda i drugih polako slabi. Sud u Aix-en-Provence nije otkrio istinu o marseljskom atentatu. U suštini, on je sva važna pitanja u vezi sa pripremom i izvršenjem ovog zločina ostavio zatvorena. Mnoge teorije zavere će se čuti da je to Francuska namerno uradila, da je Francuska praktično dovela kralja na streljanje u Marsej, što naravno nemamo nekih čvrstih dokaza u činjenicama da bismo mogli da kažemo da je to tako. Ali činjenica da je obezbeđenje kralja bilo krajnje neadekvatno, da su postojali obavešteni podaci o tome da se teroristi koji su spremali atentat i nažalost taj atentat je izvršen, dakle da se oni nalaze na teritoriji Francuske, čak su, za to postoje vrlo čvrsti dokazi, da je i naša služba poslala Francuskoj službi bezbednosti obaveštenje da se nalaze teroristi sa češkim pasošima i češke pasoše su imali Eugen Kvarternik i Vlado Černozemski, odnosno Veličko Kerin, kako mu je bilo pravo ime. Dakle, oni su došli sa češkim pasošima u Francusku. Još trojica ustaških terorista su tu bili sa mađarskim pasošima, što sve ukazuje na to da su strane službe imale veliki uticaj na taj atentat. Jedna od stvari koja je počela se dešava odmah nakon atentata na kralja Aleksandra, a to je već 35. godina kada Henri Robert Petit, koji će kasnije biti i savjetnik recimo Adolfa Hitlera za štampu, koji je vodio antimasonsku naravno politiku. 35. godine on uvodi jednu teoriju da su masoni ubili kralja Aleksandra, ona je prisutna do dan danas, da oni stoje iza toga. Koliko smo mi istražili ovih više od 10 godina, već koliko se bavim atentatom na kralja Aleksandra, to stvarno nigde ne stoji. Ali onda imamo i te fabrikovanje laži od 45. godine, pa imamo čak 52. godine uvođenje one teorije zavere, teftonski mač, kako se već nazvala, čak i šifru dobila, da su Nemci ti koji stoje iza ubistva kralja Aleksandra. Činjenica da su se sve te stvari koristile nekad u dnevno-političke svrhe, nekad i ozbiljnije političke svrhe, ali da je to malo istine bilo, a još manje želje da se reši, odnosno da se otkrije istina o ubistvu kralja Aleksandra. Postoje nebrojani dokazi koji idu u prilog tome. Pre svega se misli na dokumentaciju sa kojom raspolažu braća širom sveta na tu temu, naravno i regularna Velika loža Srbije. Pre svega se misli na dokument iz 1912. godine u kome se izričito navodi da su dva kandidata za velikog majstora tadašnje Velike lože Srbije bili upravo kralj Aleksandar I. Karađorđević i Đorđe Vajfert. Pored toga, jedan interesantan dokument posjeduje i Velika loža Francuske, koji sa druge strane govori o tome da je kralj Aleksandar I. Karađorđević učestvovao čak u osnivanju jedne masonske lože u Francuskoj. A šta više, kao neka posebna čast i pažnja delu i liku kralja Aleksandra I jeste i to taj podatak da pod zaštitom regularne Velike lože Srbije i postoji loža koja nosi njegovo ime. Pisac Henry Robert Petit izdao je 1935. godine knjigu u kojoj optužuje masone za ubistvo kralja Aleksandra i tako plasirao još jednu teoriju zavere, koja je aktuelna i danas. Ubili su ga, nekako kažu masoni, dimna zavesa za budale koje uvek iza svačega vide masone, a masoni su na zapadu svi. Kao što su na zapadu svi šoferi, pa bi mogli da optužite da sve ratove izazivaju šoferi. Ne, to je maska. Britanija nema prijatelje, ona samo ima svoje interese. Svako ko se pojavi na tom putu, on je neprijatelj. Ubistvo kralja Aleksandra I. Karađorđevića u Marseju, kao što je poznato, organizovano je od strane tadašnjeg ustaškog pokreta, a neposredno izvršeno od strane bugarskih državljana, članova tadašnje organizacije VMRO. Tako da u tom smislu slobodno zidarstvo i braća apsolutno nemaju nikakvih dodirnih tačaka sa tim tragičnim događajem. Sama činjenica da Francuzi ni 80 godina poslije tragične pogibije naše kralja celokupnu arhivu drže pod velom državne tajne, strogo poverljive, i da nije dostupna ni naučnoj ni bilo kojoj drugoj praksi, odnosno naučnicima i drugim naučnim radnicima i medijskim kućama, govori o tome da su oni svesni da su napravili ogroman kiks, ogroman propust. Ipak, kada pogledamo sudbine svih učesnika atentata na kralja Aleksandra, mogli bismo reći da ih je pravda sve sustigla. Sudbina trojice direktnih saučesnika atentatora Vlade Črnozemskog, koji je francuski sud osudio na doživotnu robiju, vrlo je mračna. Sa druge strane, glavni organizatori atentata Pavelić i Kvaternik učinili su još dosta mračnih dela, dok ih nije stigla kazna Božja. Naime, Mijo Kralj i Ivan Rajić su po nemačkoj okupaciji Francuske decembra 1941. godine oslobođeni iz zatvora. Potom su se priključili poglavniku Anti Paveliću u Italiji, gde su sačekali osnivanje NDH i došli u Hrvatsku. Obojica su tragično završila. Ivan Rajić je nađen otrovan u svojoj kući u Zagrebu krajem 1944. godine, dok su Miju Kralja likvidirali partizani negde u zapadnoj Bosni. Zvonimir Pospišal nije dočekao okupaciju Francuske i puštanje na slobodu. On je umro 1940. godine, prilikom operacije Slepog creva u francuskom zatvoru. Eugen Dido Kvaternik je nakon osnivanja NDH postavljen na čelo Ustaškog povereništva za javni red i sigurnost grada Zagreba. Jedna od prvih Kvaternikovih naredbi odnosila se na osnivanje koncentracionih logora na teritoriji NDH. Na njegovoj duši nalaze se stratišta Jasenovca, Gradiške, Jadovna, Kraljevice, Kerestineca, Kruščice i Kustodije. Eugen Dido Kvaternik je nakon neuspele zavere protiv Pavelića 1943. godine bio prinuđen da pobegne u Slovačku, gde je izvesno vreme ostao skriven. Odatle se skloni u Argentinu, gde je napisao memoare optužujući Pavelića za sve počinjene zločine. Eugen Dido Kvaternik je zajedno sa kćerkom Olgom poginuo 1962. godine pod čudnim okolnostima u saobraćajnoj nesreći u Buenos Airesu. Što se tiče sudbine glavnog organizatora Ante Pavelića, mogli bismo je možda opisati čuvenom izrekom ko se mača lati, od mača i gine. Nakon proglašenja NDH 11. aprila 1941. godine, u toku noći Ante Pavelić se susreo u Trstu sa delom ustaše koja se nalazila po logorima u Italiji. Sutradan oko ponoći, Pavelić sa svojom tjelesnom gardom, sačinjenom od 230 ustaša, kreće ka jugoslovensko-italijanskoj granici. U Sušak su stigli 13. aprila, u ranim jutarnjim satima. Jedan deo se odvojio i odvezao ka Senju, a veći, zajedno sa poglavnikom Pavelićem, produžio je ka Zagrebu. Na zahtev Hitlerovog opunomoćnika Edmunda Wassenmayera, čitava 2 dana bili su zadržani u Karlovcu. To je vreme koje je bilo potrebno fašističkim vođama Hitleru i Mussoliniju da se dogovore o sudbini NDH. Kada su se konačno dogovorili i složili po interesnim sferama, Paveliću je odobreno da 15. aprila posle ponoći sa svojom vojskom uđe u Zagreb. Tog trenutka Ustaška država NDH sa poglavnikom doktorom Ante Pavelićem na čelu postaje užasna tvorevina zla i zločina, koja je u toku Drugog svjetskog rata izvršila jedan od najvećih i najtežih genocida na svetu. Kada je došlo do sloma Trećeg rajha, iza Pavelića su došli crni dani. Ali još nedostaju sve pojedinosti o bekstvu Pavelića i njegovih ustaša iz Jugoslavije. Svakako mu je pomoć u bekstvu pružio Vatikan. Iz jednog veoma poverljivog izvora, američka obaveštajna služba je maja 1946. godine otkrila da poglavnik živi blizu Rima, u jednoj zgradi koja je pod jurisdikcijom Vatikana. Pavelić je napustio Italiju 13. septembra 1947. godine, da bi prispeo u Buenos Aires 6. novembra i uplovio u luku parobrodom Sestrijere. Putovao je sa pasošem na ime Pavle Aranjos. Paveliću je azil omogućio lično diktator Juan Perón. 2 meseca nakon dolaska od argentinskih vlasti dobio je uredna lična dokumenta i dalje zadržavajući svoj lični identitet. U Argentinu je Pavelić došao i sa pozamašnim ličnim blagom. To bogatstvo bilo je procenjeno na 250 kg zlata i 1100 karata dragog kamenja. Trošio je i živeo vrlo lagodno sa svojom porodicom poglavnik, daleko od prošlosti i daleko od svih zverstava koje je učinio tokom Drugog svjetskog rata. Ante Pavelić je lociran negde početkom 1957. godine u Buenos Airesu od strane naše emigracije. Njega je locirao preko nekih italijanskih veza Jakov Jovović, rođak Blagoja Jovovića, koji će izvršiti 10. aprila atentat na poglavnika Ante Pavelića. On će to učiniti zajedno sa Milom Krivokapićem. Prvo su pokušali dan uoči te proslave, kada je hrvatska emigracija slavila Dan nezavisnosti NDH, locirali su ga i pripremili se za atentat. Međutim, Ante Pavelić je izašao sa svojom porodicom i oni nisu želili da ga ubiju pred njegovom porodicom, već su to odložili za sutradan. 10. aprila su ga pratili. Kada je izašao iz automobila, krenuli su za Ante Pavelićem i gotovo trenutak pre nego što su zapucali njega, on je osjetio da ga prate, osjetio je da ima iza sebe pratioci opasnost i u momentu se okrenuo i on prvi počeo da puca na njega. Oni su ga pojurili, Blagoje Jovović je uspeo iz nekog starog pištolja koji je jedini imao da ispali dva hica i ta dva hica su pogodila Antu Pavelića, ranile su ga, međutim on nije isto trenutka od toga poginuo, već će 2 godine kasnije u Madridu podleći upravo ranama koje su napravila ta dva metka, jer su mu pokidali i deo odeće, inficirali, nisu mogli da ga operišu, koliko mi je poznato, zbog dijabetesa koji je on imao. U rano jutro 28. decembra 1959. u 3 sata i 55 minuta Pavelić je u 71. godini preminuo u snu. Podlegao je ranama koje je zadobio u atentatu 2 godine ranije. Svedoci smo danas kako se čuvaju predmeti vezani za atentat na Franca Ferdinanda i koliko su interesantni turistima iz čitavog sveta koji dođu u posetu Beču. A znate li šta se desilo sa predmetima vezanim za atentat na kralja Aleksandra? Nakon okončanja sudskog procesa 1936. godine koji je vođen u Aix-en-Provensu, vlasti su odlučili da sve predmete vezane za atentat od Mausera C-96, M-32 kojim je ubijen kralj Aleksandar, oružja koje je atentator imao kod sebe, bombi, pa sve do automobila, Delage D8, poklone Kraljevini Jugoslaviji. Svi ti predmeti smešteni su u Vojni muzej koji se nalazio na Kalemegdanu. Danas je to zgrada Zavoda za zaštitu spomenika i nalazi se u neposrednoj blizini pobednika. U prizemlju čitav jedan deo je bio posvećen kralju Aleksandru, a jedna prostorija je bila posvećena samom atentatu iz 1934. godine. Nažalost, ti predmeti su doživjeli poprilično tešku i jezivu sudbinu nakon 1945. godine, kada dolaze nove vlasti, novi oslobodioci. Veći deo tih predmeta je ukraden iz čitavog donjeg dela i tu možemo da krenemo od njegovih uniformi, odlikovanja, pa do oružja. Znači, mi danas nemamo taj pištolj Mauser C-96 M32 kojim je kralj ubijen i njemu se gubi svaki trag. Što se tiče automobila Delagea D8, njega su komunisti nakon 1945. godine konfiskovali, prepravili su ga i slušajte sad, prevozili su sa njim pomije i mleko na teritoriji grada Beograda. Kažu da ta gospoda koja su doživjela isto poprilično lošu sudbinu i konfiskovanje njihove imovine nakon rata, su skidali šešire prepoznavajući taj automobil i poginjali glave kada bi on prolazio. On je početkom 50. godina završio na vojnom otpadu koji se nalazio negde na Dorćolu kod Zološkog vrta i pokojni Braca Petković, čovjek koji je napravio jedini muzej automobila u Beogradu, je kao dete prepoznao taj automobil sa kog su već počeli da nedostaju neki delovi, da se skidaju. Otišao je kući, doneo je, kaže, bonsek za rezanje metala i uspeo je da sa njega skine ta dva fara koji se i dan danas nalaze u Muzeju automobila u Majke Jevrosimu u jednoj kutiji. To je sve što je ostalo kao podsjetnik i sjećanje na jedan veliki tragičan događaj iz naše istorije. Kralj Aleksandar, objedinitelj oba dvije loze, da je on rođen tu na Cetinju. Tu je bio i njegov spomenik. Nažalost, njega su Italijani, kao i mnogo druge svetinje, 1941. godine srušili. Pa daj Bože jednog dana, bez obzira na sve ono što se događa i sa Crnom Gorom i na povratak nezavisnosti Crne Gore, da se ta najznačajnija ličnost u istoriji Cetinja, jedna od najznačajnijih Crne Gore, da se ponovo vrati na svoje mjesto, kao što će dati Bog da se vrati i crkva Svetoga Petra Cetinskoga i da mošti Svetoga Petra II. Petrovića Njegoša nađu pokoj u onoj Njegoševoj crkvi koju je obnovio kralj Aleksandar. Kada bi sada na kraju mogao da dam neki zaključak, odnosno treba da dam neki zaključak u vezi samih postupaka i francuske policije i naše policije, pa mogao bi da kažem, i govorio sam to u nekim intervjuima, da je Veličko Kerin kada je došao u Marseille, gde su mu objasnili da treba da stane i da pokuša da pronađe neku rupu u obezbeđenju te francuske policije, mislim da se i sam iznenadio i da je shvatio da ne mora da traži tu jednu rupu, već da je čitav sistem francuske policije jedna velika bezbednostna rupa i da ako imate te neke statističke podatke pa kažete da je kralj Aleksandar na 80. metru poginuo tako što je atentator došao, popeo se na vozilo, ispalio 4 hica u njega, 4 hica u Jozefa Žorža, 2 u žandarama Galija. Ako imate svedočanstvo da upravo taj Galij kaže da je on pomislio da taj neki čovjek hoće da dodirne kralja po starom francuskom običaju, da dodirne kralja za sreću. Ako imate na tom snimku pokazatelj da se šetao kako je ko hteo, da vidite neke žene koje prelaze s jedne na drugu stranu ulice, da su zaustavili, recimo konvoj nije krenuo na vreme, odnosno taj eskort, zato što su se snimatelji smenjivali ispred automobila da bi svako snimio deo materijala i imate taj trenutak kada vidite taj jedan uzdah kralja Aleksandra koji čeka da krene, a automobil nikako ne kreće. Mnogi bi rekli, to sam verovatno i rekao tokom ovog snimanja, da slučajnosti ne postoje, da ovdje ima nešto više od. Da li je kralj Aleksandar žrtvovan, zaista ja to ne mogu da tvrdim, bilo bi neozbiljno, ali ono što mogu da tvrdim jeste da jedna jedina mera iz obezbeđenja kralja Aleksandra nije ispoštovana na tom putu. Jedna jedina mera nije ispoštovana od strane francuske policije i francuskog sistema bezbednosti. Vladeta Milićević je govorio nakon što se vratio iz Pariza da su mu sva vrata bila zatvorena, da niko nije želao da priča sa njim, da ništa nije mogao da realizuje jer nije imao pomoć francuske policije. A onda kada pogledate samo suđenje koje je bilo tek velika farsa, gde se vrši pritisak na kraljicu Mariju koja je podnela privatnu tužbu protiv atentatora, da traže od nje da ona povuče tužbu, da se zabrani pominjanje Italije i Mađarske u jednom sudskom procesu, koje su ne evidentno, nego jasno kao dan i jedne i druge umešane. Iz Mađarske su krenuli, Italija apsolutno naredbodavac toga. I vi imate tu situaciju da u francuskom sudu ne sme da se spomene ni Mađarska, ni Italija. I da se sudi direktno tim nesretnim ljudima koji su tamo poslati, tim atentatorima, da se oni osude na doživotne robije, a oni koji nisu tu, mislim na Pavelića i evo Genadidu Kvaternika, njima se sudi na smrt. Znači one koji imate, njih osuđujete na doživotnu robiju, a one koje su u begu, njih osuđujete na smrt. Naravno da ovi nisu došli do francuske policije, iako su imali priliku da ih nađu u Italiji, da sa njima pričaju, da daju svoje iskaze. Mussolini i Italija su odbili da ih isporuče. Pavelić je, kažu, bio u nekoj toj tamnici, u nekom zatvoru, dok drugi svedoci kažu da žive u hotelu pored zatvora i da nije bio u njemu. Čak ovi koji su osuđeni na doživotnu robiju to nisu izdržali. Oni su izašli iz zatvora kada je Nemačka okupirala Francusku. Sem Zvonimira Pospišla, koji je preminuo prilikom operacije slepog creva. Ivan Rajić i Mio Kralj su se vratili u NDH i, koliko mi je poznato, još zločina zajedno sa Genadinom Kvaternikom i Ante Pavelićem činili dok nije došlo do njihove smrti. Postoji i mnogo detalja vezanih za put kralja Aleksandra u Francusku. Neke od ovih priča danas se nalaze između mita i istine. Ipak neke priče su toliko interesantne da ih je prosto nemoguće ignorisati. Ovo su neke od njih. Pre samog ukrcavanja na brod Dubrovnik, u Zeleniki kralj je skinuo prsten sa malog prsta leve ruke i dao ga kraljici Mariji, jer mu navodno smeta. Na njemu je pisalo: "Ko nosi, Bog pomaže." Natpis je bio na staroslovenskom, a prsten je navodno pripadao caru Dušanu. Ubica Vlado Kerim Černozemski imao je na desnoj ruci istetoviranu lobanju i dve prekrštene kosti, a iznad 4 slova ćirilicom VMRO. Tu tetovažu je uradio 1924. godine tokom odsluženja kazne u zatvoru Kirotkov u Sofiji. Veče uoči dolaska kralja Aleksandra u Marselj, zgrada jugoslovenske ambasade bila je isprskana crvenom farbom. Mnogi su kasnije rekli da je to bilo upozorenje da će pasti krv. Ministar dvora je zapazio da je kraljica Marija sa sobom na put ponela duboku crninu, što inače nije bio deo njene garderobe kada je putovala u inostranstvo. Kraljević Tomislav, srednji sin kralja Aleksandra, u svojim ispovestima navodi da je predosetio smrt svog oca. U svojim memoarima zapisao je kako se jedne noći probudio plačući i vrišteći. Odmah se tu stvorila guvernanta Smatso. Nastojeći da ga umiri, pitala ga je šta se dešava, ali on netremice gledao kroz prozor. Sa tog našeg prozora videlo se jezero iznad koga se dizala neka izmaglica. Umesto objašnjenja rekao sam joj: "Gledaj, tata ide u raj, u nebo gledaj." Pomilovala me je po kosi i pitala o čemu to govorim. Obuzet slikom koja mi je bila tako upečatljiva, ponavljao sam joj šta vidim, a kad se ona uz mene zagledala kroz prozor, uzbuđeno sam dodao: "Vidi, tata mi maše." Pitala me je otkud znam da je to moj tata. Odgovorio sam da prepoznajem njegove cvikere i štap i da vidim kako mi stalno maše. 10-ak dana posle tog mog sna, tata je ubijen u atentatu. Francuska štampa bila je prepuna tekstova o mogućem atentatu i prepuna priča o ustaškim logorima i njihove aktivnosti. Glasine o mogućem atentatu su se prenele po Parizu, pa su čak dospele i na stranice štampe. O njima su pisale 9. oktobra, na dan Aleksandrovog dolaska, podnevna izdanja listova Paris Midi i Paris Soir, i oba su pominjala terorističku organizaciju ustaša, hrvatskih nacionalista i navodila su citate iz njihovih emigranskih izdanja. Jedna od stvari koja je do dana današnjeg ostala tajna, a koja je mogla verovatno razrešiti mnogo toga, jeste i nestanak trećeg snimka iz Marseja. Naime, Edmond Brox iz jedne američke filmske kompanije je snimio, kažu, najbolji film koji je do detalja prikazivao sam čin atentata u Marselju. Kažu da se to video i raspored policajaca, ta loša formacija, i izlazak Černozemskog iz mase, i loša reakcija potpukovnika Pijalea koji je izjahao nekoliko metara ispred vozila. Pa čak kažu da se na tom snimku video možda i neko ko nije trebao. Sad možemo da pretpostavljamo da li je to bio neko iz možda francuske vlasti, da li je to bio Ante Pavelić. Zaista to ostaje jedna misterija. Ono što je činjenica jeste da je odmah nakon što je snimljen taj materijal, recenzija pregledala i skratila 1/3 filma. Tako isečen film se počeo emitovati u Francuskoj i u Alžiru, da bi posle mjesec dana bio zabranjen. Kopije su pokupljene, a onda je u martu mesecu 1935. godine pri dnu stranica francuske štampe osvanulo da su te kopije uništene u nekom požaru. Ono što još, ajde kažem, nam daje povoda za sumnju da to nešto nije bilo u redu, jeste da je sam snimatelj posle 2 nedelje od tog snimka pronađen mrtav pod neobjašnjenim okolnostima u svom domu u Americi. Europe today would be a far more different place, I think positively, definitely, had my grandfather not been assassinated. If we go back to the sort of time of 1934, it was, everybody can say this about their own time, but 1930s was a very, very convoluted political situation in Europe especially. Fascism was poking its head out of every corner. Also communism, which had been in many streams forbidden or quashed, was also rearing its ugly head, although that was to come much later, in my view. I think that my grandfather was capable of lending the ears of some very, very powerful nations, not only the Entente, but of the United States, for example, also neighboring countries, insofar as to avert the catastrophe in its entirety of what was the Second World War. Ja mislim da je ubistvo kralja Aleksandra jedan od najvećih događaja uopšte te međuratne istorije i na neki način možda ako i tumačimo tu istorijsku stvar koja kaže da je Drugi svjetski rat nastavak Prvog svjetskog rata, znači na neki način možemo i da uporedimo kao osvetu za ubistvo Franca Ferdinanda i jedan period koji dolazi posle ubistva kralja Aleksandra. Mislim da danas istorija već pronalazi i ta dokumenta da su i Mussolini i Hitler vrlo umešani u taj atentat, a posle tog atentata se razbija mala Antanta, razbija se taj međuprostor između Turske i Evrope i ja mislim da je mnogo olakšan na neki način u svim tim dešavanjima u Evropi i Hitlerov dolazak na vlast. Tako da zaista mislim da je to veliki događaj evropske istorije. Ja moram da podsjetim da je kralj Aleksandar u tom trenutku da je to jedan od prvih lidera koji je upozorio na opasnost dolaska Hitlera na vlast, da je to danas nama nemerljivo. Tako da mislim da je kralj Aleksandar jedna velika ličnost u srpskoj istoriji i pored svih tih stvari gde vidimo da je bio prek i gde znamo da je rešavao, zavodio diktaturu, vrlo loše se ponašao prema prema dinastiji Petrovića, mislim da bi ipak bilo sve drugačije da je on ostao na vlasti. Ja nisam izučavao zaista kralja Aleksandra, ali ono gde sam izučavao namesnika i jelda princa Pavla, ja mislim da je Pavle zaista s druge strane bio najobrazovaniji vladar koga je Srbija ikad imala i da je doneo i mogao da donese taj mir među Hrvatima, ali ipak moramo da razumemo da je to praktično u trenucima najvećeg loma u istoriji bilo jedno v.d. stanje, da je princ Pavle samo spremao kralja Petra da preuzme na vlast i u nekoliko meseci posle 27. marta, to jest u toj godini, bi trebao da mu prepusti vlast. Tako mislim da je dosta otežavajuća okolnost bila što je Jugoslavija u te prelomne događaje, kada se ceo svet menjao, ušla praktično u jednom v.d. stanju i zato mislim da je taj događaj tragičan, iako mi volimo da se bavimo alternativnom istorijom i imali smo i taj segment u knjizi Čedomira Antića i Predraga Markovića koji pričaju o tome šta bi bilo da je preživeo kralj Aleksandar i oni se tu ne slažu do kraja, ali ja zaista mislim da bi sa kraljem Aleksandrom Srbija ušla u punom kapacitetu u rešavanje tih stvari, da sigurno ne bi došlo do stvaranja Banovine neposredno pred napad na Jugoslaviju i mislim da bi zato možda kralj Aleksandar uspeo da sačuva Jugoslaviju, iako tumačeći njegovu narav i to da zaista ima taj direktan link do Karađorđa, ne bi mogao da smetnem sa uma da bi možda kralj Aleksandar u trenutku pada Francuske i ostalo, možda kao i Stojadinović i cela ta ekipa, se čak i približio Hitleru. Svi ozbiljni istoričari znaju da ne sme da se govori šta bi bilo kada bi bilo, ali s druge strane istoričari nas podsjećaju da je savezništvo iskovano u Prvom svjetskom ratu, čije i dobre i loše strane osjetio na sebi lično Aleksandar Karađorđević, da su one učinile da se on opredeli za pokušaje udruživanja, mi znamo samo za takozvanu malu antantu, ali bilo ih je različitih, koje bi stvorile jedan specifičan centar otpora svakoj vrsti agresije i koji bi bio prevashodno uspostavljen ovde na Balkanu. Ne znamo i teško je nagađati šta bi se dogodilo sa tom Jugoslavijom, šta bi se dogodilo u odnosu na Drugi svjetski rat, ali nešto pouzdano znamo. Da nije postojao strah da će se dogoditi nešto drugo, Aleksandar Karađorđević svakako ne bi ubijen. Aleksandar Karađorđević rođen je 1888. godine, 4. decembra, Josip Broz Tito 1892. godine, verovatno maja. Dakle, razlika među njima je samo 4 godine. Oni ne da su bili savremenici, bili su skoro vršnjaci. Živeli su dok su vladali prostorima. Tu gore, u dvorskom kompleksu, Aleksandar Karađorđević u dvoru koji je izgradio, Josip Broz Tito u tom istom dvoru koji je oduzet odlukom Narodne skupštine kada je ukinuta monarhija. Jeli su iz istih tanjira. Aleksandar Karađorđević iz onih koje je kupio ili nasledio, ili mu je u miraz donela njegova supruga, kraljica Marija, rumunska princeza. Josip Broz Tito, naravno, iz onih koje je zatekao. Većina ljudi koji ovo gleda su savremenici Josipa Broza i sećaju se te Jugoslavije. A sada zamislite u odnosu na to šta je prekinula ta istorijska situacija koju zovemo atentat na Aleksandra Karađorđevića u Marseju. Ili, evo još jedne male paralele. Najveće mladinsko sportsko društvo bilo je društvo Sokola. Ideologiju Sokola razvio je Aleksandar Karađorđević. Najlepše zgrade ovih društava, ideologija se razvijala tih mladih ljudi sportista za vreme njegove vladavine. Josip Broz Tito je zgrade preuzeo u celosti i one su postale većinom sportska društva Partizan. Ideologiju je preuzeo delimično, ali onaj glavni simbol Sokola, to je sled. On je preuzet i ostao simbol te posleratne Jugoslavije do dana današnjeg. Zamislite se nad ovim paralelama ili pogledajte zgrade. Pogledajte zgrade koje su izgradili Rusi, projektovali Rusi, ali oni Rusi, jer to je bila najveća izbeglička kriza. Desetine hiljada Rusa posle revolucije u Rusiji, odnosno Sovjetskom savezu, njih je primila Jugoslavija Aleksandra Karađorđevića i mnogi od njih, na čelu sa Krasnovom, sagradili su ove najlepše zgrade po Beogradu, Srbiji. Zgrade vlade, ministarstva spoljnih poslova, interijera Narodne skupštine, onih sjajnih mozaika na Oplencu, u Karađorđevoj crkvi na Topoli. Josip Broz Tito je također sarađivao sa Rusima. Pogledajte one divne, u smislu trajnosti divne, četvrtaste zgrade na Novom Beogradu. Dovoljno je pogledati i uporediti šta bi se možda u istorijskim okolnostima dogodilo da Aleksandar Karađorđević, viteški kralj, nije ubijen u Marseju. Aleksandar Karađorđević, iako formalno vladar Srba, Hrvata i Slovenaca, odnosno Kraljevine Jugoslavije, i u svom vremenu se prepoznavao uglavnom kao srpski kralj. Njegova vladavina bila je sa usponima i padovima, vezanim i za sam narod iz koga je potekla njegova loza. Mnoga njegova dela su slavljena, a mnoga kuđena, u zavisnosti od potonje epohe i političkog stava kritičara. Međutim, Aleksandrov odlazak sa istorijske scene 1934. godine označio je definitivno promjenu političkih okolnosti u Kraljevini, koju je ostavio svom bratu od strica na upravljanje do punoletstva mladog prestolonaslednika Petra. Aleksandrov odlazak uticaće na sudbinu njegovog kraljevstva, a još više na sudbinu njegovog naroda. Atentat na moćnog vladara u deceniji kada je upravo takav kralj i čovek takvih osobina trebalo da brodi jugoslovenskom mlađom po uskovitlanom evropskom političkom moru, odrazit će se i na sudbinu kraljevine, nepunih 7 godina posle njegovog ubistva. Kraljevina Jugoslavija će nestati, okupirana od neprijatelja, utonovši potom u krvavo kolo višestrukog građanskog rata pod okupacijom. Njegovi potomci ostaće bez trona i razvejani po svetu do današnjih dana.